Može. Dobar dan svima, ja se ispričavam na ovom kasnijem početku danas. Malih smo imali tehničkih problema, ali smo to riješili. Prvenstveno isprika kolegama koji nas gledaju preko Moodla, jer nisu ništa propustili, a nam se da nisu odustali zato što nije krenulo baš u 5.00. Pa ćemo onda nastaviti dalje. Ja sam vam ovdje kao i svaki puta pripremila listu na koju se potpisujete. Lista je sa svima vama koji su do sada se pojavili. Lista sadrži sve informacije, znači vezano za to jeste li bili na predavanju ili ste predavanje pratili preko Moodla i isto tako sadrži informaciju jeste li predali eseje. Ova je lista objavljena i na Moodlu, tako da je možete vidjeti. Svi vi koji imate nekakvih primjedbi, komentara, bilo što, možda sam ja nešto propustila, nešto možda pogrešno evidentirala, slobodno se javite mailom pa ćemo to riješiti. Može? Ok. Danas ćemo se zabavljati sa pokazateljima uspješnosti gospodarenja imovinom. Do sad smo shvatili što je imovina, kako se gospodari imovinom, a danas nam je predmet predavanja kako se prati uspješnost gospodarenja imovinom. Današnje predavanje podijeljeno je u nekoliko dijelova. Opet kao i do sada krećemo od plana i kontrole, kako to obično u poslovnom procesu i u stvarnom životu izgleda. Detaljnije ćemo se osvrnuti na bilancu. Spomenuli smo je u okviru predavanja oko investicijskih studija. Isto tako i račun dobiti i gubitka, izvješće o novčanom tijeku i same pokazatelje uspješnosti. Na kraju ćemo se osvrnuti na analizu tržišta i zajedno sa ovim predavanjem i onim prethodnim koji se odnosilo na investicijsko ulaganje, na neki način zaokružiti priču oko gospodarenja i praćenja uspješnosti gospodarenja samom imovinom. Eto što je to plan i kontrola, već smo spomenuli. Ništa novo ovdje nećemo, nadam se, saznati. Ako hoćemo, ponovit ćemo. Znate što je gospodarenje imovinom, znate što je imovina. Nije svrha samo da ju koristimo, da je održavamo, da je trošimo, nego je svrha da iz nje izvučemo maksimalnu dobit. Jel? Na kraju, onaj koji je investirao novac u imovinu koja se koristi u poslovnom sustavu, hoće imati nekakav rezultat svog poslovanja. Naravno, taj rezultat bi po mogućnosti trebao biti pozitivan, a ne negativan. I u tom je cijela svrha gospodarenja imovinom. Ovdje sam vam stavila tek toliko da imate neke od definicija, jer među vama kolaju priče što je to gospodarenje imovinom, kako to definirati, što su okviri gospodarenja imovinom. Pa evo, ovdje su okviri gospodarenja imovinom koji su vam svima bliski, jel tako? Na sljedećem slajdu, ne ide to baš tako, Hrvoje, jel da? Ide, evo ovako ćemo. Samo gospodarenje imovinom treba odgovoriti na nekoliko pitanja. Koju to uopće imovinu imamo, na koji način ćemo s njom raspolagati, koliko nam ona vrijedi, da li u nju trebamo dodatno ulagati, da li trebamo kupovati novu imovinu s kojom ćemo ostvariti novu dodatnu vrijednost, na koji način ćemo je koristiti, trebamo li nešto novo kupiti ukoliko se odlučimo na nekakvu novu poslovnu suradnju, nekakvu novu poslovnu ideju i što ćemo prvo učiniti. To je svrha plana. Naravno, krajnji rezultat je povećanje dobiti, jer niko ne ulaže svoja financijska sredstva jer ne zna što bi s njima, onda bi ih ostavio u banci pa bi dobio barem nekakve kamate, ne bi snosio nikakav rizik, ne bi ulagao u poslovni subjekt. Cilj je ostvariti dobit. Kako bismo dobit ostvarili, nećete čuti prvi puta, je da povećamo prihode i smanjimo troškove. Jel? Odnosno, da ti prihodi uvijek budu veći nego što su troškovi. Danas ćemo se zabavljati upravo tom temom. Ponovo naša piramida, ponovo ista stvar koju ste čuli. Zašto je ovdje ponovo? Ovdje je ponovo samo zato da vas podsjetim da kompletnu piramidu od vrha do dna jako zanimaju rezultati gospodarenja imovinom.
I upravo pokazatelji uspješnosti gospodarenja imovinom ne zanimaju samo top management, ne zanimaju samo vlasnike i nadzorni odbor, nego zanimaju itekako i middle management i one na operativnoj razini, jer svi odgovaraju za onaj nivo gospodarenja imovinom za koji su direktno određeni. Planiranje i kontrola, početak cijelog procesa, neodvojivi dio gospodarenja imovinom, kao što smo to spomenuli u okviru investicijske studije, sve počinje sa samim planom. Plan služi ne zato da bismo stavili nešto na papir, nego zato da bismo znali kako koordinirati svoje aktivnosti, kako se ne preklapati, kako maksimalno iskoristiti sve što možemo iz procesa u koji smo uključeni i na kraju provjeriti kako smo u tome bili uspješni. Tome služi ova kontrola. Ona se odnosi naravno na određeni vremenski period i može se izražavati u naturalnim i financijskim pokazateljima. Naturalni su količina nekakvih proizvedenih proizvoda, utrošeni sati rada, broj radnika i tako. A vrijednosno je sve ono što se može izraziti u kunicama na našem računu. Bilo da smo ostvarili prihod od prodaje ili da smo ostvarili određeni trošak nužan da bismo realizirali taj prihod. Sve počinje, znači, od jednog plana koji trebamo pratiti, izvršavati i na kraju na osnovu dobivenih rezultata usporedbe planiranog i ostvarenog ponovo ćemo raditi sljedeću iteraciju plana ovisno o rezultatima koje smo ostvarili. Ovaj proces odnosi se na svaku poslovnu godinu, na svakog poslovnog subjekta, bilo da se odnosi na cijeli jedan poslovni sustav ili samo na njegov jedan dio. Ista stvar koristili smo i kada smo govorili o investicijskoj studiji. Neko je trebao inicirati ideju da se pokrene investicijska studija, sve se trebalo isplanirati, cijelo vrijeme provođenja te investicijske studije kao i poslovnog procesa, odvija se proces nadzora i kontrole i nakon toga ponovo dobiveni rezultati služe za sljedeću iteraciju. Hoćemo li ići u novi poslovni proces ili ne, sa određenim korekcijama, nadopunama, izmjenama ili ćemo odustati od toga. Svrha planiranja i kontrole svima je jasna, jel već smo napomenuli, da nam osigurava smjernice u kojem smjeru ćemo ići, da motivira ljude koji sudjeluju u cijelom procesu, jer kad je ljudima jasno što je njihova uloga i mjesto i koji je zadatak koji trebaju napraviti, onda je jednostavnije sve to skupa organizirati. Koordinira sve te procese kako se ne bi desilo da jedan krene prije, drugi posle, jedan uopće i tako dalje. Objektivizira kontrolu i naravno pomaže upravi da prati da li se izvršava upravo ono što se planom zacrtalo. Jel? E sad, to praćenje uspješnosti poslovanja odvija se na svim razinama poslovnog odlučivanja. Od prodaje, proizvodnje, nabave, troškova i izvještaja o dobiti. Ovdje su vam navedeni načini, osnovni načini naravno, što znači praćenje uspješnosti u prodaji, u proizvodnji, kako se prate uspješnost poslovanja u okviru nabave. Nisu to nikakve formule, nije to nešto što morate naučiti i znati, nije nešto što ćete morati odgovarati na ispitu. Ta pitanja neće biti na ispitu, ali će vam sigurno dobro doći kada ćete sudjelovati u nekim procesima i znaćete što to znači. Ja? Je li nešto vama od toga blisko? Jeste li nekada sudjelovali u nečem gdje ste se s ovim susretali? Barem vi koji radite. Da li neko radi u proizvodnji? Nečega? Ne? A u prodaji? Pa valjda neko negdje radi. Slobodno, recite. Kolega, gdje vi radite? Končar. Na čemu? Pa, sistem inženjering. Znači, sistem inženjerstvo, informatika općenito. Što, na održavanju ili? Održavanje, nove usluge, projekti i tako. Pa onda bi se moglo reći da vi radite u proizvodnji, jel? Recimo.
Zašto se niste javili? Nije baš proizvodnja. Ono pa ne znači, kad kažem proizvodnja, ne znači da neko proizvodi kruh ili da proizvodi televizore. Proizvodnja je i usluga. Zadnji put je profesor Mauher spomenuo razlike između proizvoda i usluge, jeli, proizvodnih i uslužnih djelatnosti. Doista nema nikakvog razloga da usluge zanemarimo kad kažemo da se radi o proizvodnji. I za njih treba organizirati kako ih ovoga postaviti i za njih treba osmisliti način na koji ćemo ih prezentirati. I za njih treba osigurati troškove da bi se mogli plasirati na tržište. I za njih korisnici trebaju znati i trebamo ih prodati. Jel? Prema tome, sasvim je irelevantno da li se radi o proizvodnji kruha, pekmeza, strojeva, televizora ili se radi o jednoj sofisticiranoj uslužnoj djelatnosti. Jel? Pokazatelji uspješnosti naravno najčešće se koriste kroz razno razne financijske analize. Te financijske analize donose glavne informacije svima da bi mogli donijeti konkretne odluke za daljnje poslovanje. Osnovna financijska izvješća iz koje se izvlače uspješnosti pokazatelja koje služe za donošenje odluka prvenstveno su bilanca, slijedi račun dobiti i gubitka, izvješće o novčanom tijeku. Postoje još dva izvješća, ali ona nisu osnova za donošenje odluka, tek su dodatak ukoliko iz ovih prethodna tri nismo iscrpili dovoljno informacija da bi donijeli kvalitetnu odluku. Što je bilanca? Već sam spomenuli, je li ima neko neku ideju što bi to bilo? Osim nekakav papir sa jako puno brojki, taj papir bi nam trebao reći kakav je rezultat našeg poslovanja. Bilanca se radi jednom godišnje i vrlo, vrlo je slična, ja bih voljela da razumijete, sa računom dobiti i gubitka. Razlika između bilance i računa dobiti i gubitka je samo u tome da se bilanca radi jednom godišnje, znači ona nije dinamična, to je statički izvještaj koji se donosi za jednu poslovnu godinu na osnovu računa dobiti i gubitka tijekom cijele godine, a račun dobiti i gubitka se radi svaki dan. Vi kao poslovni subjekt svaki dan trebate znati na kojem nivou ste poslovanja. Nećete sigurno čekati 11. ili 12. mjesec ili 3. mjesec kada se donosi i završava bilanca za prethodnu poslovnu godinu da saznate kakav je rezultat vašeg poslovanja. Vi kao poslovni subjekt u svakom slučaju trebate znati da li poslujete pozitivno ili negativno, da li uspijevate servisirati sve svoje obaveze ili ne. U tome je razlika između bilance i računa dobiti i gubitka. Sam naziv bilanca znači predstavlja dio koji se odnosi na aktivu i pasivu. Vjerojatno ste čuli da računovodstvo se sastoji, ne sastoji, nego je temelj računovodstva dvojno knjigovodstvo. Što znači dvojno knjigovodstvo? Dvojno knjigovodstvo znači da svaka dugovna strana mora imati svoj ekvivalent u potražnoj strani. I upravo bilanca prikazuje znači jednu vagu između aktive i pasive, između prihoda i troškova koji moraju biti izjednačeni. Svaki trošak mora imati svoj izvor, svaki prihod mora imati svoj izvor. To je dvojno knjigovodstvo i to je apsolutno dovoljno da vi znate što znači dvojno knjigovodstvo. Šta je duguje, potražuje i ostalo, to nećete nikad trebati znati i neću vas time niti opterećivati. Znači, bilanca predstavlja stanje imovina, kapitala i obaveze svake poslovne godine na kraju poslovne godine. A bilo bi doista smiješno, jel, da čekate drugi, treći mjesec kad se završni obračuni rade, kada se bilanca završava, da znate kako ste poslovali prošle godine. Jel? Što sadrži bilanca? Rekli smo da se sastoji od aktive i od pasive. Što je dio koji se odnosi na ulaganja? Već smo spomenuli da ulaganja možemo podijeliti prema vlasničkom podrijetlu, ali i prema obliku.
Prema vlasničkom obliku oni mogu biti vlastiti ili tuđi. Možemo imati vlastiti kapital koji ćemo ulagati u proizvodnju. Ukoliko on nedostaje, obratit ćemo se bankama i uz određene uvjete, kamate i ostalo, prikupiti njihova financijska sredstva i osigurati normalno poslovanje svoje poslovnog subjekta. Ako gledamo po obliku ulaganja, ona se dijele na materijalna i nematerijalna. Materijalna, kao što je vama uobičajeno da proizvodnju smatrate nečim opipljivim, a ne uslugama, tako se i ovo može dijeliti na materijalna i nematerijalna, jer imovina može biti nešto što je fizički vidljivo, nešto što možete opipati, koristiti, održavati, trošiti, popravljati itd. Ali i nešto što nije tako opipljivo, ali je itekako bitno, čak da pače, jako bitno i još možda još osjetljivije za korištenje u poslovnom sustavu. Jeste li kad čuli za faktoring? Kaj se faktoring tu našao? Pardon. Prvo je nešto se dogodilo. Ja se ispričavam. Tehnika mi baš danas ne ide. Pa ćemo to vratiti natrag. Spomenuli smo da se bilanca sastoji znači od aktive i od pasive. Aktiva se odnosi na sve ono što je imovina, sve ono što imamo. Pa tako sam vam ovdje pokazala da imovinu možemo dijeliti na dugotrajnu i kratkotrajnu. Vidjet ćete kasnije i isto tako na taj način dijelimo i pasivu. Na taj način ih možemo onda i uspoređivati. Dugotrajna imovina, za razliku od kratkotrajne, neće biti utrošena u jednoj godini. Dugotrajna imovina je namijenjena samom poslovnom procesu, a ne prodaji. Kratkotrajna imovina je namijenjena da završi na tržištu i da s njom ostvarujemo dobit. Dugotrajna imovina može se podijeliti na prava i stvari. Vidite, ovdje se ponavljaju stvari koje smo prije 2-3 tjedna spomenuli u sklopu opet investicijske studije, kada smo rekli što je imovina, kako se dijeli, što sadrži imovina, jel? Tako se ovdje i bilanca mora pokrivati kompletnu našu imovinu. Koja su to prava, koja su to stvari, ovdje sam vam navela ništa, pretpostavljam, nije nešto što još niste čuli. Kratkotrajna imovina, rekli smo, namijenjena je za korištenje unutar jedne poslovne godine i namijenjena je prodaji. Na osnovu nje ostvarit ćemo prihod. Taj prihod treba pokriti određenim iziskuje troškovima i na kraju bi nam nešto trebalo i ostati. Osnovni oblici kratkotrajne imovine na strani aktive je naravno novac i vrijednosni papiri, zalihe i potraživanja od kupaca. Ovdje su spomenute i unaprijed plaćeni troškovi, razno razni avansi koji mogu biti dani unaprijed. A izvori te imovine, opet ponavljamo, mogu biti vlastiti i tuđi. Druga strana bilance je pasiva. Kao što na jednoj strani imamo imovinu, s druge strane moramo imati izvore te imovine. Kako smo do te imovine došli i koje su obaveze proizašle iz te imovine koju smo nabavili. Obaveze su naravno dugovanja, kao i samu imovinu, i obaveze možemo podijeliti na dugoročne i kratkoročne. Kratkoročne obaveze su one koje moramo do godinu dana, da li je to svakih tjedan dana, 15 dana, mjesec dana, svaka 3-4 mjeseca, ovisni o samom dijelu poslovnog procesa na što se odnosi. Ali u svakom slučaju oni se rješavaju unutar jedne godine. Dugoročne obaveze su obaveze koje se servisiraju duže od jedne godine i unutar nje možemo vidjeti da su to razno razni krediti, otplate, zajmovi, bilo da su to robni krediti, bilo da su to novčani krediti koji nam služe kao izvor financiranja ili poslovanja ili kupovanja naše imovine. Troškovi kapitala.
Spomenuli smo već nekoliko puta taj trošak kapitala, jel vlasnik ili dioničar ili upravni odbor, što god, neće se odlučiti uložiti financijska sredstva, a da ne zna na koji način će se oni oploditi. Oplodit će se tijekom poslovnog procesa upravo na način da se dobro gospodari imovinom. Temeljni, hajde recimo, tip odluke o kontroli tih troškova kapitala je kako povećati dobit, a to je ili možete, pardon, ja se ispričavam, kliknula sam nešto. Hrvoje. Ispričavam se. Znači, kako možemo povećati tu dobit? Bilo da povećate prihod ili da smanjite troškove. Kako smanjujemo troškove, to nam je svima jasno. Ali kako povećati prihod? Imate kakvu ideju? Kako bi se mogao povećati prihod? Gdje vi radite? Dobar informatika. O, dobro. Bankarski softver. Dobro. Povećanje prodaje. Što znači povećanje prodaje? Kako možete vi povećati prodaju? Ulaskom u nove tržišta. Molim? Ulaskom u nove tržišta. Dobro. Otvaranjem novih tržišta. Stvaranjem. Povećanjem kvalitete automatski. Nije automatski, ali povećanjem kvalitete se može povećati prodaje. Ali to obično uzrokuje povećanje troškova. Znači nije. Znači, otvaranjem novih tržišta, povećanjem same proizvodnje, da. Proširenjem tržišta. Ulaganje može još u marketing na dugoročno. Tako je, tako je, ali istovremeno ulaganje u marketing govori i povećanju troškova, jel? Tako je, tako je. I svrha je, govorit ćemo kasnije o analizi troškova, analizi tržišta, govorit ćemo samo o marketingu, pa ćemo vidjeti što to marketing je, od čega se sastoji, kako troškovi marketinga utječu na kompletnu uspješnost poslovanja. Jel? Znači, svi znamo kako je u principu vrlo jednostavno smanjivati troškove, ali povećavati prihode je puno, puno teži proces. Ali to je jedini način da se povećava dobit. Bilo da se smanje troškovi ili poveća prihod. Drugog izvora nema. Ove centri odgovornosti su jedna, ajde recimo, teoretski slajd koji je podijeljen na način da vam pokaže kako su se ispočetka počeli pratiti troškovi i prihodi, kako bi se sve to skupa na neki način počelo kontrolirati na samom mjestu događanja. Jer kad se priča razvije, kad to ode puno, puno dalje, puno teže je to kontrolirati. Kada to već imate mogućnost kontrolirati na samom mjestu nastanka troškova, onda imate puno veće mogućnosti na načina kako ćete sa tim troškovima izaći na kraj. Pa je tako troškovni centar organizacijski dio poduzeća koje je osmislilo računovodstvo kako bi pratilo te prihode i troškove. Prvenstveno je troškovni centar znači odgovoran za same troškove koji nastaju u poslovnom sustavu, dok prihodni centri odgovaraju isključivo za prihode koji su nastali na tom mjestu. Profitni centar, za razliku od prethodne dvije centra odgovornosti, je odgovoran i za prihode i za troškove. Jer je profit rezultat, jel tako, prihoda i troškova. Sami investicijski centri stvorili su se u onom trenutku kada se organizacija toliko razvila, kada je postala decentralizirana, kada su postali pojedini centri koji su u stanju sami odraditi investicijski projekt. Investicijski centar odgovara i za prihode, i za troškove, i za profit i naravno za povrat investicijskih uloženih sredstava. Ovako jednostavnije da ja klikćem nego da pobegnem. Neću se baš moći šetati, ali ovako će vam biti lakše da se ne motamo. Znači, bilanca, da ponovimo, je prikaz aktive i pasive, znači prikaz naše imovine, načina njezinog korištenja, radi se jednom godišnje,
znači nije dinamički, nego je statički prikaz. I cilj je prikazati na koji način smo poslovali i na koji način smo se odnosili prema svojoj imovini. Za razliku od bilance, račun dobiti i gubitka je dinamični prikaz koji tijekom cijele poslovne godine vam treba pokazati gdje se nalazite. Prihodi su naravno oni koji nam povećavaju ekonomsku dobit, troškovi su oni koji tu ekonomsku dobit smanjuju. Sam račun dobiti i gubitka radi se na način, kasnije ćemo pokazati točno kako, da se zbroje svi prihodi iz osnovne djelatnosti, prihodi iz dodatnih djelatnosti, prihodi iz drugih aktivnosti i usporede sa rashodima koji su iz osnovne, dodatne i izvanrednih djelatnosti. Kad se lepo to sve skupa pozbroji i poduzme, dobijete ili plus ili minus. Taj plus ili minus je jako dobro znati tijekom cijele poslovne godine, a ne tek na kraju, kao što smo rekli da nam bilanca to nudi. Tako, recimo, poslovni subjekti vole svaka 3 mjeseca raditi račun dobiti i gubitka, ako ne i češće, ovisno o svojoj poslovnoj aktivnosti, kako bi znali u kojem smjeru idu. Ne samo da li ostvaruju svoj plan koji su zacrtali, nego i kakva je uspješnost njihova poslovanja. Kako bi u sljedećem nekakvom vremenskom periodu mogli neke stvari korigirati, bilo da utječu na prihode ili rashode i dobili onaj željeni rezultat koji su si svojim planom zacrtali. Postupak izrade računa dobiti i gubitka je, rekli smo već, da se svi ukupni prihodi zbroje, od njih se oduzmu ukupni rashodi. A koji su to ukupni rashodi? Dijele se na rashode proizvodnje i na rashode samog financiranja. Jer rekli smo da to financiranje može biti vanjsko i naše. Ukoliko je naše, nema tih rashoda. Ukoliko smo morali angažirati tuđa financijska sredstva, znamo da moramo plaćati naknade, koje kakve i troškove i kamate, to predstavlja ove financijske rashode. Rashodi same proizvodnje podijeljeni su na materijalne troškove, ovu prekrasnu amortizaciju koju vi volite i razumijete i znate što je amortizacija. Jel da? Jel znate što je amortizacija? Spominjali smo. Profesor je zadnji puta rekao da ne znate. Jel bi se neko usudio reći što je amortizacija? Spomenut ćemo to kasnije. Je li to prihod ili trošak? Glasnije. Hvala. Amortizacija je trošak. I ovdje sam navela da ako je u rashodima, onda je trošak. Sigurno nije prihod, nego je izuzetno važan trošak. Zašto je važan trošak? Čime se pokriva? Iz čega proizlazi? Kasnije ćemo obraditi. Bruto dobit je rezultat razlike između prihoda i troškova. Na taj bruto dobit moramo platiti porez. Trenutno zakonskim regulativama ona iznosi 20%. Da biste na to dobili neto dobit, tu neto dobit možete odlučiti što ćete s njom raditi. Hoćete li je isplatiti svojim dioničarima u obliku dividendi? Hoćete li tu rezultat poslovanja odlučiti reinvestirati u poslovni sustav, ne biste li nešto dodatno kupili, razvili, unaprijedili itd. Ili možete naprosto to zadržati na posebnom računu, rekavši neka to bude u slučaju da se nešto desi, rizik poslovanja znate kakav je, situacija na tržištu na kojem se nalazite, morate se s time suočiti i u tom trenutku ste odlučili da je najpametnije realiziranu dobit staviti na stranu i koristiti je u slučaju tog rizičnog elementa. Kasnije ćemo vidjeti na koji način se poslovni subjekti odlučuju i koji su to elementi koji ih sile na reinvestiranje dobiti, a ne jednostavno podijeliti rezultat poslovanja
jedni drugima. Kako nam u tome zakonska regulativa tjera, isto tako ću vam kasnije pokazati. Rashodi proizvodnje. Je li iko od vas radi u nekakvoj proizvodnoj firmi? Pa i to je proizvod. Rekla sam malo čas, ali nikako da vas probudim. Proizvod nije samo kruh, televizor i frižider. Proizvod može biti i vaša usluga. Ja? Da bi se on mogao proizvesti, bez obzira je li to frižider ili je to software, za njega trebaju određeni troškovi. Te troškovi dijele se na materijalne troškove, operativne troškove, ponovo dolazimo do amortizacije, i na kraju bruto plaće. Sve su to troškovi koje treba podmiriti prije nego što krenemo dalje. Materijalni troškovi vezani su uz samu izradu, bez obzira da li se to radi o frižideru, kruhu ili se radi, ne znam, o jednoj intelektualnoj usluzi. Operativni troškovi su vezani za sve ono što je popratno samoj toj proizvodnji. Vi da biste nešto proizveli morate negdje sjediti, mora vam biti donekle toplo, ugodno, morate imati svjetlo. To su sve troškovi koje neko treba iz tih prihoda koje ćete na kraju realizirati i podmiriti. Amortizacija je isto tako trošak. Rekli smo to u sklopu predavanja koje je govorilo o investicijskoj studiji, da je amortizacija trošak korištenja osnovnog sredstva. Ja, znači, ako koristite nekakvo osnovno sredstvo koje je, ima vijek trajanja dulje od godinu dana i vrijedi više od 1000 kuna, on se mora amortizirati. Ja. I na kraju su bruto plaće. Vas neko treba i sve neko treba na koncu platiti. Svi dolazimo na posao zato da bismo na koncu dobili tu plaću. A ta plaća zajedno sa amortizacijom čini najveći dio troškova ukupnih proizvodnji. Negdje oko 80, čak do 90% ukupnih troškova odnose se na amortizaciju i bruto plaće. Sami troškovi, kada se kalkulira cijena proizvoda, cijena usluge, jel, moraju se rasporediti, a raspoređuju se na dva načina. Bilo da su to direktni ili indirektni troškovi, ovisno o tome mogu li se oni na taj način locirati. Vi dok radite jedan frižider, zna se koliko ćete sati za njega potrošiti, koji su vam elementi za njega potrebni. Ako radite na nekom softveru, vjerojatno nećete moći točno odrediti koliko ste radili na jednom, koliko na drugom itd. A to nije niti bitno. Računovodstvo i sam račun dobiti i gubitka pronaći će način na koji će biti najjednostavnije i najprihvatljivije rasporediti troškove i definirati cijenu proizvoda ili usluge koju vi proizvodite na način da bude ona ekonomski prihvatljiva. Variabilni i fiksni troškovi. Jeste kad čuli za te izraze? Niste. Bolje da ne pitam, jel da? Fiksni troškovi bili nešto što se mora platiti bez obzira jel vi došli raditi ili ne došli. Fiksni troškovi su nešto jel vi proizveli 7 rješenja za jednu banku ili proizveli jedan. A variabilni ne. Ovise o tome koliko ste dugo ostali na poslu, koliko je vas kolega radilo na svemu tome, jel? Koliko ste uložili, ne znam, nekakvih drugih osnovnih sredstava u sve to skupa. Znači, opet se treba voditi računa način na koji će se rasporediti troškovi kako bi se došlo do optimalne cijene. Materijalni troškovi su ulaganja u sama obrtna sredstva. Stavke tih obrtnih sredstava, da vam sad ovdje ne ti navodim, pretpostavljam da vam oni nisu tako bliski i da se svi ne bavite nekakvim proizvodnim djelatnostima, nego više se bavite uslužnim djelatnostima. Tako da ove prvi dijelovi vam nisu interesantni. Ili itekako vam je interesantno potraživanje od kupaca i novac. Bez obzira da li se zabavljate proizvodnjom
frižidera ili proizvodnjom softvera. Nije vam sve jedno da li su vaši kupci podmirili račune koji su im ispostavili, da li ste vi podmirili račune za koje ste zaduženi, koliko toga novca imate na vlastitom računu, morate li dignuti kredit da biste podmirili svoje račune, hoćete li zatvoriti firmu ili nećete zatvoriti firmu. Prema tome, bez obzira kojom djelatnošću se bavite, itekako je važno voditi računa o materijalnim troškovima. Operativni troškovi, već smo rekli, da su na drugom mjestu, odmah iza plaće i svi zajedno sudjeluju u najvećem udjelu u ukupnim troškovima. Operativni troškovi, jel bi se neko usudio reći što je, već smo ponovili danas. Mogu vas, kolegice, zamoliti? Čini mi se da me slušate, pa onda neće biti problem. Pokušajte pročitati sa slajda ako se ne sjećate. Šta smo rekli? Operativni troškovi su svi troškovi koji prate poslovni proces. To su troškovi struje, vode, telefona, grijanja. Molim? Da, da. I materijalni troškovi su osnovni troškovi. Nijedan trošak koji učinimo, ako želimo normalno poslovati i želimo na kraju dobiti onaj pozitivan rezultat poslovanja, neće biti neosnovan trošak. Jel? Znači, operativni troškovi utječu itekako na analizu i procjenu cijene proizvoda, jer ga morate ukalkulirati u cijenu, kada radite kalkulaciju cijene proizvoda ili usluga. Isto tako utječu na zadržavanje nivoa vrijednosti izgrađenog objekta, jer ako nešto grijete ili ne grijete, ako nešto održavate ili ne održavate, ta imovina će promijeniti svoju vrijednost. Jel' tako? Operativni troškovi itekako su bitni kad govorimo o investicijskom ulaganju. Ako nešto održavate, onda će ta investicijska ulaganja biti puno manja nego ako ti operativni troškovi nisu redovno servisirani. Nakon materijalnih i operativnih troškova dolazimo ponovo do amortizacije. Znači, rekli smo, amortizacija je trošak. Trošak korištenja osnovnog sredstva. Svako osnovno sredstvo se svojim korištenjem troši. Bez obzira da li se ono koristi fizički pa se potroši i ne možemo ga više koristiti, ili on naprosto zastari, iako i dalje radi, funkcionira, možemo ga koristiti, ali on je ekonomski zastario i trebamo ga zamijeniti. Što se to amortizira? Amortiziraju se, znači, dugotrajna materijalna imovina koja se koristi duže od godinu dana, koja naravno ima ograničeni vijek trajanja, nije nešto što koristit ćemo sljedećih 500 godina. To je i razlog zašto se zemljišta, šume, umjetnička djela i dugotrajna financijska imovina ne amortiziraju. Isto tako, koristi se isključivo za obavljanje registrirane djelatnosti. Amortizacija je trošak osnovnog sredstva koji će vam omogućiti da nakon istjeka vijeka trajanja imovine imate rezervirana nova financijska sredstva s kojima ćete to staro zamijeniti. Amortizacija je trošak koji će vam smanjiti na kraju vrijednost, poreznu osnovicu na osnovu koje ćete plaćati porez. Nije vam svejedno kolika će ta amortizacija biti. Visina amortizacije naravno ovisi prvenstveno o samoj nabavnoj vrijednosti osnovnog sredstva na koje se amortizira, ali isto tako ovisi i o razdoblju korištenja. Da li je neko osnovno sredstvo ili imovina koja se amortizira ima nekakvu vijek trajanja 3, 5, 7 ili 10 godina. Jel? Da li će se ta vrijednost imovine rasporediti na kraći ili na dulji period. I isto tako ovisi o tome kako je zakon
Zakonom o porezu na dobit regulirao na koji način se vaše osnovno sredstvo ili imovina amortizira. Mi kao poslovni subjekti nemamo mogućnost izbora da kažemo da je nešto, ako zakon kaže da se nekakav stroj mora amortizirati u roku 2 godine, vi možete reći da ćete ga amortizirati kraće. Možete ga amortizirati u duplo kraćem vremenu. Ako imate za to dovoljno financijskih sredstava i shvatite da je to nešto što je vama prihvatljivo, da tehnologija se jako brzo mijenja, želite ulagati u nove tehnologije, to je vaš izbor i tu možete. Ali ne možete reći, ne, ja neću na 2 godine, ja hoću to svoje osnovno sredstvo amortizirati na 5 godina. Upravo zato zakonom je regulirana, znači minimalna donja granica na kojoj se osnovna sredstva moraju amortizirati. Metode amortizacije. Znači, rekli smo, amortizacija je trošak osnovnog sredstva za određeno vrijeme. Upravo zato i razlikujemo dvije metode amortizacije. Jedna je vremenska, a druga je funkcionalna. Vremenska metoda amortizacije, jedno sredstvo koje ste vi kupili ili, ne znam, uređaj koji vam je potreban da biste nešto dalje s njime radili, zakon je definirao da vrijedi 2 godine ili 5 godina, sasvim svejedno. U roku 2 ili 5 godina vi za to osnovno sredstvo morate osigurati nova financijska sredstva s kojima ćete ovo postojeće osnovno sredstvo zamijeniti. Možete se odlučiti na linearnu ili na ubrzanu metodu. Linearna je ovisno o tome što amortizirate. Ako vi procjenjujete da to osnovno sredstvo tijekom svog vremena korištenja će jednako raditi i jednako se trošiti kroz to vrijeme, onda ćete koristiti linearnu metodu amortizacije. Kasnije ćemo imati jedan konkretan primjer, pa vjerujem da će vam biti puno jasnije. Možete se odlučiti i na ubrzanu, ovo što smo malo čas rekli. Jel? Znači, vi možete u pola skratiti, možete reći da nećete svoje sredstvo koje ste kupili amortizirati kroz 2 godine, kako to zakon regulira, nego ste odlučili da zbog razvoja tehnologije, razvoja vašeg firme, želite to što prije napraviti. Pa ćete to koristiti onda ubrzanu vremensku metodu amortizacije. Unutar ubrzane metode razlikuju se 2 podmetode, a to je degresivna i progresivna. Opet ovisno o korištenju i trošenju tog osnovnog sredstva koje se amortizira. Možda mu kroz određeno vrijeme ono se jednako ne troši. Možda se iz početka troši više, pa će se kasnije trošiti manje ili obrnuto. Ovisno o tome odabrat će se metoda amortizacije. I ne bojte se, niste vi ti koji će definirati koja je to metoda. Ja vam samo ovdje želim objasniti procese koji utječu na uspješnost poslovanja, a amortizacija jako, jako utječe na uspješnost poslovanja i jako, jako utječe na samo gospodarenje imovinom. Funkcionalna metoda amortizacije, za razliku od vremenske metode, ne gleda na vrijeme koje će se koristiti to osnovno sredstvo, nego na svrhu i namjenu koliko je to osnovno sredstvo spremno proizvesti. Da li su to sati rada, da li je to određena količina nekakvog proizvedenog proizvoda, jel? Ovisi o samom osnovnom sredstvu na koje se amortizacija odnosi. Evo sad jednog primjera amortizacije. Profesor Maurer voli vrlo često vama uspoređivati nešto s automobilima, pa sam i ja isti taj primjer iskoristila. Kraj je poslovne godine. Na računu imate 500.000 kuna. Procijenili ste da za sljedeću poslovnu godinu u svrhu vašeg razvoja daljnjeg poslovanja, ne zato da biste se vi vozili na posao ili s posla, nego to mora biti svrha samo poslovanje firme, odlučili ste kupiti automobil. Taj automobil, radi jednostavnijeg prikazivanja, ja sam rekla da košta 125.000 kuna.
To znači da on košta 100.000 kuna i da ste na njega platili 25.000 kuna PDV-a. Osnovica za amortizaciju je vrijednost tog automobila umanjena za PDV. PDV ne ulazi u amortizaciju. Znači, iznos ili vrijednost na koju će se primjenjivati amortizacija tog automobila je 100.000 kuna. Zakon o porezu na dobit definirao je da je vrijeme amortizacije automobila koji se koristi u poslovne svrhe 5 godina. Znači, vi ćete u roku 5 godina izdvojiti kroz troškove amortizacije nova financijska sredstva da možete zamijeniti ovaj novi automobil kojeg ste kupili. Ovdje sam vam prikazala koju? Vrijednosnu ili funkcionalnu metodu? Vremensko, jel? Znači, zakon definira da je automobil u roku 5 godina se amortizira i mora ili zamijeniti novi. Naravno, vas niko neće prisiliti da vi nakon 5 godina kupite novi automobil i ovoga hitite na smeće ili ga prodate itd. Vi ga i dalje, naravno, možete koristiti, ali više na njega ne možete obračunavati amortizaciju, što će vam na neki način smanjiti troškove, ali istovremeno vam neće i smanjivati onu osnovicu za porez na dobit koju ćete na kraju poslovanja plaćati. Ja? Znači, s tih 100.000 kuna podijelili smo na 5 godina i vidjeli da 20.000 kuna godišnje imamo troškove amortizacije na novi automobil koji smo kupili. Kupili smo ga početkom 12. mjeseca, što znači da ćemo prvi sljedeći trošak evidentirati u toku siječnja iduće godine. Znači, u prvom mjesecu nakon što smo kupili osnovno sredstvo, bez obzira je li to automobil ili bilo što drugo, počinje proces amortizacije. Tih 20.000 kuna mjesečno smo podijelili i dobili da je 1667,67 kuna, sasvim svejedno koji je to iznos, iznos troška amortizacije koji će knjigovodstvo knjižiti kao amortizaciju ovog vašeg novokupljenog automobila. Znači, to je trošak. Amortizacija je isključivo trošak koji je namijenjen za zamjenu i kupovinu novog osnovnog sredstva. Time vas se naravno motivira da mijenjate, ne da kupujete novi auto. Ovdje sam samo stavila auto kao primjer, jel? Ta stvar, amortizacija se odnosi i na bilo koje poslovno sredstvo koje koristimo tijekom same bilo proizvodnje ili samih davanja usluge. Znači, namjena je da usuvremenjujemo svoju proizvodnju, da imamo izdvojena financijska sredstva kojima ćemo to moći napraviti. Za vrijeme životnog ciklusa automobila, naravno da mi možemo doći u nekakve situacije u kojima ćemo procijeniti da nam taj automobil više ne treba. Da nam stvara samo trošak koji više nismo u stanju servisirati i da ga želimo prodati. Mi to kao poslovnu odluku možemo donijeti i niko nas ne prisiljava da vi 5 godina morate držati taj automobil. Vi ga možete prodati, ali ga ne možete prodati za svoju proizvoljnu vrijednost, nego ga minimalno morate prodati za onu vrijednost koju on u tom trenutku ima. A on u tom trenutku ima, znači, ukupnu vrijednost koliko ste ga platili, umanjenu za troškove amortizacije. Ako ste ga 3 godine vozili, zadnje 2 ga više ne možete servisirati, želite ga prodati, znači od ovih 100.000 kuna umanjit ćete za... Koliko? Bravo. 2 puta 3 je 6. 3 godine po 20 kuna, to je 60.000 kuna. 100.000 kuna manje 60 je 40. Znači, vi taj automobil nakon 3 godine ne možete prodati za manje od 40.000 kuna. Možete, naravno, za više ako nađete nekoga ko
ga želi i hoće kupiti, da pače. Ali za manje od 40.000 kuna ga ne možete prodati. I naravno na tu prodaju ćete još platiti 5% poreza. Jel? Pa ćete u tom trenutku procijeniti da li to stvarno želite ili ne želite, da li vam se to stvarno isplati ili ne. Nakon što je osnovno sredstvo do kraja amortizirano, vi možete slobodno odlučiti što s njime želite. Hoćete ga nekome prodati za 1 kunu, hoćete ga pokloniti pa ćete ga otpisati, ali na to ćete platiti porez, ili ćete ga naprosto i dalje koristiti jer on i dalje vozi, on i dalje radi, on i dalje može služiti u vaše poslovne svrhe. Ali na njega više nećete moći koristiti troškove amortizacije. Jel vam sad jasnije što je amortizacija i čemu ona služi? Mogu vas, kolega, zamoliti? Da mi kažete čemu služi amortizacija. Hrabro. Ponovili smo to barem 10 puta. Prekinula sam vas, jel? Ispričavam se. Dobro. Evo nas kod plaća. Plaće su, pored amortizacije, već smo spomenuli, izuzetno bitan trošak i sudjeluju preko 80% ukupnih svih troškova. Vi koji radite, pretpostavljam da ste vidjeli svoju platnu listu, da ste itekako vidjeli kako se razlikuje onaj bruto i neto iznos, što sve iz njega treba podmiriti. A ja ću vam ovdje na neki način što jednostavnije objasniti koja je razlika između bruto i neto plaće. Vašem poslodavcu nije svejedno kolika je vaša bruto plaća. Kao što ni vama nije svejedno kakva je vaša neto plaća. Vani u svijetu uglavnom se ugovaraju bruto plaće. Kod nas još uvijek to nije takav slučaj. Jer kod nas zakon na neki način definira da mi moramo plaćati mirovinsko, zdravstveno i tako redom. A u, recimo, Americi vas to niko ne prisiljava. Vi kao zaposlenik možete odlučiti da želite izdvajati u nekakve mirovinske fondove ili zdravstvene fondove ili ne. Koliko želite izdvajati? To će ujedno i značiti kakvu ćete uslugu dobiti danas sutra, kao, ne daj Bože, da ste bolesni pa idete u bolnicu ili doktoru ili trebate naprosto nekakav lijek. Ukoliko plaćate jednu veću svotu, naravno da ćete u tom trenutku plaćati manje troškove za svoje liječenje i obrnuto. Kod nas za sad toga nema. Hoće li uskoro biti? Ja vjerujem da hoće. Pa je kod nas zakon propisao na koji način se iz svakog iznosa plaće mora izdvajati za mirovinsko, za zdravstveno. Ovdje još ima i doprinos za zapošljavanje, doprinos za ozljede na radu. Pa je tako mirovinsko osiguranje oduzima 20%. Prije, hajde recimo, 10 godina, uveli su nam prvi, drugi i treći mirovinski stup. Jer neko od vas sudjeluje u tome. Vi koji radite, jeste si pogledali svoje platne listiće i kad osim same cifre koja dole na dnu piše? Dakle, prije 10 godina dobili smo mogućnost, oni koji su u tom trenutku bili mlađi od 50 godina, da izaberu da se ovih 20% na neki način rasporedi. Od vaše plaće uvijek će se uzeti 20%. Ali na koji način će se ono rasporediti? 15% će ići u onaj prvi mirovinski stup, to je, jako, kako to zovu, socijalno, ili ne znam kako bi ga rekli, ali međusobno, solidarno. Mi sad radimo za one koji su u mirovini, oni koji su sada u mirovini i nekada su radili za one koji su bili u mirovini prije njih. Drugi stup je izdvojen, to je 5% od, ja mislim da ovdje sigurno nema, pa čak ni ja nisam, pa onda sigurno niste ni vi, oni koji su zaposleni, a da ne plaćaju taj drugi stup.
tih 5% ne ide u onaj osnovni mirovinski stup, nego ide van na tržište. I firme koje se bave mirovinskim osiguranjem, znači plasiraju ta vaša sredstva koja vi morate izdvojiti iz svojih plaća, na njima zarađuju i to je nešto što sjeda samo na vaš račun. Tih 5% u trenutku kada ćete vi ići u mirovinu neće biti iz nekakve zajedničke hrpe, nego vi u svakom trenutku tih 5% je vaše i zna se u svakom trenutku koliko ste vi do ovog trenutka izdvojili sredstava. Ne daj Bože da se bilo kome kaj dogodi. Evo, moj tata je radio 33 godine, nažalost nije dočekao mirovinu i kompletna njegova mirovina je otišla u vjetar. Svih tih 33 godine je izdvajao kao i svi u mirovinski stup prvi. S obzirom da ga nije bilo u trenutku kada je dočekao tu mirovinu, njegovi su novčeki nestali. Ovih 5% su nasljedivi. Da je to tada bilo, moja mama, ja u tom trenutku, koja sam se još školovala, bi naslijedila tih 5% i mogla bi dobivati tu mirovinu. To je razlika. Treći stup isto tako postoji, ali on je dobrovoljan. Vi možete zaključiti da je to nekakvo šparanje za stare dane i da želite tijekom svog radnog vijeka odvajati određeni iznos i spremati si na hrpicu za svoju mirovinu. 20% će vam uzeti htjeli ili ne. Ovaj treći dio je vaš izbor. Ako želite, dobro, ako ne, ne. Zdravstveno osiguranje. Ove godine, ne znam jeste li pratili, svašta se događalo oko zdravstvenog osiguranja. Stopa koja se izdvajala iz plaće bila je 15%, pa su smanjili na 13%, jer su nam htjeli osloboditi plaće da dobijemo malo više novčeka, da ona zadnja brojka na našoj platnoj listi bude nešto veća. Ali se, nažalost, sustav zdravstva nije mogao financirati i ponovo je vraćeno na 15%. Doprinos za zapošljavanje iznosi 1,7 i 0,5 iznosi doprinos za ozljede na radu. Kasnije ću vam na sljedećem slajdu objasniti što plaćate na plaću, a što plaćate iz plaće. To su dvije bitne stvari, zato ćete shvatiti zašto sam rekla da vašem poslodavcu nije svejedno kolika je vaša bruto plaća. Vašem poslodavcu nije svejedno, a niti vama, gdje stanujete. O tome govori ovaj prirez. Prirez se plaća po mjestu prebivališta. Ako živite u Zagrebu, platit ćete 18% prireza. Ako živite u Novalji, nećete platiti ništa. Oni nemaju prireza. Prirez je 0%. Porez koji se plaća na tu bruto plaću isto tako je podijeljen u tri razreda i ovisi o tome koliki su iznosi porezne osnovice. Što je porezna osnovica veća, to je i stopa veća. Vidite da je više od 8.800 kuna 40% poreza, a za one do 2.200 kuna je svega 12%. Vi imate plaću 7.000 kuna. Vaš poslodavac za tih 7.000 kuna mora izdvojiti 55% više. Platit će mirovinski stup 1.312 kuna, prvi i drugi, recimo, jel to da niste se na treći odlučili. Vaš osobni odbitak, recimo da to plaćate, da imate dvoje djece, da ste oženjeni, iznosi 4.840 kuna. Ako niste, vaš porezni odbitak je puno manji. Što su htjeli na neki način motivirati ljude da se žene, da imaju djecu, ali ne znam koliko je ovakav jedan iznos uopće motivirajući da bi se takva nekakva odluka donijela. Jel? To je preosobno da bi se kroz ovakve zakonske regulative na njih utjecalo. Kad sve to skupa oduzmete, dobijete poreznu osnovicu od 2.585 kuna.
S obzirom da smo rekli da se do 2200 kuna plaća svega 12% poreza, razliku će ostati na 25%. Kamo sreće da ste u onom razredu koji ima više od 8800, pa da se porezna osnovica obračunava po 40%, ali na plaću od 7000 kuna niste te sreće. Tako da ukupni porez i prirez kad sve to skupa oduzmete i dodate, bruto plaća je 9281 kunu. Vaš poslodavac dužan je na taj iznos još obračunati i doprinos za zdravstvo, i doprinos za slučaj ozljede, i doprinos za zapošljavanje. Tako da vas na kraju, da bi dobili plaću od 7000 kuna, poslodavca to košta skoro 11000 kuna. Sad vam je jasno zašto su iznosi plaća i iznosi amortizacije najveći dio svih ukupnih troškova. Ajde da vas baš tako ne davim sa nekakvim postocima i brojkama. Ovdje sam pronašla jedno istraživanje koje se radi svake godine na portalu Moj posao i koji objedinjuje unutar Hrvatske rezultate o plaćama. Prosječna plaća u Hrvatskoj u drugom kvartalu ove godine, za treći još naravno nemamo jer je u tijeku, je 5266 kuna. Nije baš nešto. Najplaćenija zanimanja su iz područja tehnologije i razvoja. Oni koji rade u tom dijelu, skoro 80% imaju veću plaću nego što je taj prosjek od 5200. I telekomunikacije su vrlo blizu, sa 40%. Nažalost, jako daleko su oni koji rade u pomoćnim zanimanjima i oni koji rade u tekstilnoj i kožnoj industriji. Još uvijek postoji razlika između plaća muškaraca i žena. Iako ja u svom nekakvom radnom iskustvu nisam imala osjećaj da neko određuje plaću samo zato što si muško ili žensko, ovakvu ili onakvu, ispada da muškarci ipak zarađuju 9% više nego žene. Naravno, zarađuju više oni koji imaju višu stručnu spremu, zarađuju više oni koji rade u privatnim firmama, zarađuju više oni koji rade u velikim firmama, zarađuju više oni koji žive u gradu Zagrebu, zarađuju manje oni koji su tek krenuli raditi. Jesu vam sve ovo logični podaci? Možete zamoliti samo kolege da se malo odmaknu. Toliko su se zaigrali da ne mogu ni shvatiti da ih molimo da prestanu. Koliko nam je sati? Hoćemo proći izvješće o novčanom tijeku pa da nam onda za drugi dio ostanu sami pokazatelji uspješnosti ili hoćete sad odmah pauzu? Pauzu? Onda je pauza.
Tako nam je grah pao, pa moramo biti petak popodne to ovdje. Zato ću ja ovaj drugi dio predavanja pokušati odraditi na način da ga protrčim kroz ove slajdove, da vas ne opterećujem stvarima koje su vama očito jako nevažne i mislite da nisu bitne, ali nažalost nisu, jer sve one itekako utječu na gospodarenje imovinom i rezultati gospodarenja imovinom proizlaze samo i jedino iz ovih ekonomskih pokazatelja. Ono što pretpostavljam da bi vam bilo interesantnije je da se malo poigramo. Jeste li kad čuli za SWOT analizu? Danas ćemo raditi SWOT analizu našeg TVZ-a. Može? Recite da. Možemo biti jako brzo gotovi, a možemo se mučiti 3 dana, pa vi odlučite šta vam je draže. Ovisi o vama. Ajmo brzo vidjeti što su to izvješće o novčanom tijeku. Svi volimo brojati novčeke, jel da? I ova teta koja ih lepo broji, pa štendilja, pa stavi na hrpicu, to je jako zgodno. Ali svrha izvješća o novčanom toku nije samo da ih brojimo, nego da znamo u svakom trenutku što se gdje nalazi. Znači, novčani tijek nam pruža informacije o svim primicima i izdacima, o svim našim prihodima i troškovima i trenutnom stanju na našem računu. Moramo biti u stanju na osnovu ovog izvješća procijeniti kako će to u buduće izgledati, kako bismo znali kako ćemo servisirati svoje obaveze, kako ćemo plaćati svoje troškove, hoćemo li biti u mogućnosti odraditi sve što se od nas očekuje ili ćemo biti u situaciji da ćemo morati zatražiti pomoć. Svaka pomoć košta. To će dodatno opteretiti vaše poslovanje i nije vam u tome u interes. Prema tome, itekako je važno pratiti novčani tijek. Izuzetno je važno hoćete li moći podmirivati svoje obaveze, da li ste solventni, da li ste likvidni, jesu li vam ti termini donekle tu ili nisu. Čuli ste za solventnost, likvidnost, sve to skupa ima veze sa onim iznosom na poslovnom računu i vašoj platežnoj mogućnosti kao poslovnog subjekta. Nije to samo bitno, naravno, onima koji rade u firmi, nego je itekako to bitno i onima koji su u nadzornim odborima, koji su vlasnici firmi s kojima vi poslujete. Izuzetno je to bitno i bankama koje su vam posudile novac da vi možete pokrenuti svoje poslovanje. Prema tome, svima, i s jedne i s druge strane, jako je važno kako izgleda taj novčani tijek. Novčani tijek uključuje sve poslovne, investicijske i financijske aktivnosti. Što su to poslovne aktivnosti? Svi prihodi i svi rashodi koji proizlaze iz prodaje, nabave, sve što moramo podmiriti i sve što možemo primiti na svoj račun. Investicijske aktivnosti su vezane uz one investicijske programe i projekte, ako ste ih pokrenuli. Oni mogu biti sastavni dio i oni jesu sastavni dio poslovne aktivnosti. Isto tako i financijske aktivnosti mogu biti ili dio investicijskih aktivnosti ili dio poslovnih aktivnosti, ili da ste vi posudili nekome svoja financijska sredstva ili je neko posudio vama. Sve to skupa, kad zbrojite, dobijete čisti novčani tijek. Kako izgleda sastavljanje izvještaja o novčanom tijeku? Na računu imate određeni iznos sredstava, to je ovaj početni novčani saldo. Iz onog plana na početku ste definirali koliki će biti vaš prihod. I to su ukupno raspoloživa novčana sredstva. Od njega trebate oduzeti planirana novčane izdatke i minimalni novčani saldo koji ćete staviti za slučaj rezerve. Zbrojivši jedno i drugo i međusobno oduzevši ih, dobit ćete novčani višak ili novčani manjak. Novčani manjak se inače zove i cash gap. Znači, nešto morate premostiti nekakvo razdoblje u kojem niste u mogućnosti servisirati svoje financijske obaveze. To razdoblje treba financirati. To vam je dodatni trošak. Znači da ćete morati konzultirati banke ili neke druge financijske institucije koji će vam posuditi novac da premostite to razdoblje, da podmirite svoje troškove, ali to će vam nažalost povećati troškove jer ćete morati za to platiti kamate. Prema tome, itekako je jako važno planirati novčani tijek.
Cash gap, rekli smo da je znači razdoblje u kojem niste u mogućnosti redovno servisirati sve svoje financijske obaveze, prema tome morate se na neki način snaći. Evo nas kod pokazatelja financijske analize. Vidite da bi bilo dobro da smo to odradili i prije pauze. Samo ste mislili da to malo dulje traje, jel da? Dobro. Pokazatelje financijske analize dijelimo na pokazatelje likvidnosti i solventnosti, pokazatelje zaduženosti, aktivnosti, ekonomičnosti, profitabilnosti i samog investiranja. Naravno da se svi ovi pokazatelji prate tijekom cijele godine, da sve te pokazatelje prate svi zainteresirani unutar jednog poslovnog subjekta i sami vlasnici i sami ljudi koji su na operativnoj razini. Sjetite se one piramidice, od vrha do dna informacije teku gore dolje i svi su zainteresirani za rezultate ove financijske analize. Pa ajmo krenuti redom. Što je to likvidnost? Likvidnost je znači sposobnost poduzeća ili poslovnog subjekta da u svakom trenutku svoju imovinu može pretvoriti u novčani izraz i njime podmiriti sve svoje obaveze. Likvidnost poduzeća treba shvatiti kao njegova gospodarska sloboda. Vjerojatno ste čuli i znate iz novina, iz događanja kroz medije, da je posve uobičajeno ne plaćati svoje račune. To baš nije nešto što je normalno, ali je rizik poslovanja i može trajati do nekakvog, recimo, roka i u nekakvim uvjetima koje vi dogovorite sa svojim poslovnim suradnicima. Jel? Hoće li vas nekog čekati ili neće čekati, hoće li vas tužiti ili neće, hoće li pokrenuti vaš stečajni postupak ili neće. To su sve rizici vas kao poslovnog subjekta u slučaju da se odlučite ne podmirivati svoje financijske obveze. Naravno, poželjna vrijednost ovog izraza likvidnosti je da ona uvijek bude veća ili jednaka 1. To znači da ste vi u svakom trenutku sposobni podmirivati sve svoje poslovne financijske obaveze. Najčešći pokazatelj likvidnosti je koeficijent tekuće likvidnosti i koeficijent ubrzane likvidnosti. Tekuća likvidnost je ona koja nam govori da li smo u sljedećih mjesec dana sposobni podmiriti sve svoje obaveze. Ubrzana je ona koja još dodaje i zalihe u sve to skupa kako bismo tu vrijeme što više skratili i bili što više sigurni da smo u situaciji podmirivati sve svoje financijske obveze. Same formulice nisu vam bitne i služe samo da biste lakše razumjeli što to znači. Novčana sredstva mogu biti na našem računu, mogu biti u blagajni, mogu biti na deviznom računu, možemo ih ulagati u vrijednosne papire. Svi poslovni subjekti u svom normalnom načinu poslovanja žele podmiriti svoje troškove i dugovanja na vrijeme, a isto tako žele i podmiriti svoja potraživanja. Ako nekome nešto napravite, prodate, očekujete da ćete od toga dobiti protuuslugu kako biste podmirili sve svoje troškove. Tako bi to trebalo biti, ali naravno kao i svako poslovanje i vaše će biti na tržištu otvoreno svim rizicima koji se oko nas događaju i svašta se može dogoditi. Zato je itekako jako važno, bitno napraviti plan u kojem ćete vidjeti koji su to prihodi, koji su to troškovi, kakav je plan odljeva i priljeva sredstava kako ne biste došli u situaciju u kojoj nećete moći pronaći adekvatan odgovor za sve ono što je ispred vas. Solventnost, neki kažu da je solventnost i likvidnost jedno te isto. Ja se ne bih s tim složila, ali dobro. Solventnost je znači sposobnost poduzeća da na trenutno raspoloživim novčanim sredstvima podmiri sve svoje obaveze u rokovima njihovog dospijeća. Rokovi dospijeća, znate što je rok dospijeća? Sama riječ govori. Kad nekom ispostavite fakturu za proizvod za uslugu, ta faktura ima rok dospijeća 30 dana. Što to znači?
10 karpata, to roku 30 dana. Ba bravo, kolega! Pa ne pitam vas ništa što nije tako jednostavno, lako i sasvim normalno, jel? Znači, itekako treba voditi računa o tome koji su rokovi dospijeća, bez obzira da li su to rokovi dospijeća faktura koje mi moramo podmiriti ili rokovi dospijeća faktura koja želimo da naši kupci podmire. Jel? Ta solventnost može biti optimalna, granična, nedovoljna i pretjerana. Optimalna je ona koja... Znači, imamo taman toliko financijskih sredstava da podmirujemo sve svoje obaveze, a da se ne zadužujemo. Granična je ona koja ima malo više za svaki slučaj. Nedovoljna je ona koja, nažalost, nam ne osigurava ovakvu financijsku samostalnost i sigurnost u poslovanju. A pretjerana je ona ziheraška, koja uvijek kaže bolje da ja imam na računu više nego što treba, pa neka novčak i tamo stoje, ne daj Bože da sam nekome dužan da nešto ne bih mogao servisirati na vrijeme. Novac je bolje ulagati negdje drugdje nego ga držati na hrpi. Tako da ta pretjerana solventnost nije nešto što je poželjno u poslovanju i sigurno neće dovesti do pozitivnih rezultata gospodarenja imovinom. Likvidnost i solventnost se procjenjuje za svako poduzeće, i svako poduzeće to radi samo za sebe. Jeste li kad čuli za izraz bon 1 i bon 2? Kada se odlučuje neka firma raditi s nekom drugom firmom, nije joj svejedno hoće li biti njezina potraživanja naplaćena ili ne. Jel' tako? Ako nekom isporučite software, nije vam sve jedno. Ako prvi puta radite s tom firmom, nemate iskustva, ne znate kakva je to firma, ne znate kakve su njezine platežne mogućnosti. Da biste to provjerili, kontaktirat ćete FINA-u, a FINA je znači financijska institucija koja prikuplja sve bilance i sve financijske izvještaje svih poslovnih korisnika unutar Hrvatske. Prema tome, u stanju vam je izdati bon 1 i bon 2. A bon 1 i bon 2 vam govori, bon 1 kaže da je ta firma prezadužena ili nije. Ako je prezadužena, vi trebate snositi rizik želite li ili ne želite poslovati s takvom tvrtkom. Želite li riskirati da joj isporučite nešto što možda nikad nećete naplatiti ili ne. Bon 2, za razliku od bona 1, govori da ta tvrtka ima ili nema sposobnost plaćanja svojih tekućih obaveza. Znači, FINA iz financijskih izvještaja koji joj svaki mjesec se moraju dostavljati, mora biti u mogućnosti izdati taj bon 1 i bon 2 koji će vama kao poslovnom subjektu dati dodatnu informaciju i sigurnost hoćete li ili ne krenuti u nekakvu financijsku transakciju ili poslovanje sa poduzećem s kojim prvi puta surađujete i nemate osobnog iskustva. Bon 1, znači, rekli smo da govori o prezaduženosti. Kada je bon 1 izdan, smatra se da je dužnik prezadužen ako njegova imovina ne pokriva postojeće obaveze. Tu se na neki način FINA ograničava i distancira od vaše odluke hoćete li ili ne poslovati sa njima, jer oni možda imaju imovinu koju mogu pretvoriti u financijska sredstva i vama podmiriti vaše račune, a hoće li oni to učiniti ili ne, to je opet vaš rizik. Tako da sam bon 1 nije nešto na osnovu čega biste trebali donositi poslovnu odluku hoćete li prvi puta surađivati s nekim ili ne. Bon 2 se izdaje u onom trenutku ako taj poslovni subjekt duže od 30 dana neprekidno ne podmiruje svoja potraživanja. Pa ako on to s vremena na vrijeme učestalo radi, vrlo je vjerojatno da neće platiti ni vama. Tako da je to jedna sigurnost, bon 1 i bon 2, kako biste smanjili rizik poslovanja sa onim poslovnim subjektima sa kojima tek krećete u suradnju. Znači, ta likvidnost i solventnost ne služi samo vama unutar firme, nego služi i ostalim poslovnim subjektima koji bilo s vama ili vi s njima želite u buduće surađivati.
U cilju osiguranja optimalne solventnosti, jer rekli smo nije dobro ni previše ni premalo novaca ostaviti na računu za podmirenje svih svojih obaveza, svaka tvrtka mora voditi računa o ukupnom iznosu i strukturi tih novčanih sredstava, da li su to vlastita ili tuđa i koliko ih ima, o dinamici njihovih kretanja, da li nam dospijevaju nekakve računi koje moramo podmiriti i imamo ili nemamo s čim, očekujemo li nekakve fakture koje ćemo naplatiti, da li će nam one povećati naš iznos na računu kako bismo mi dalje mogli s tim raspolagati ili ne. Rekli smo rokovima dospijeća obaveza i rokovima naplate samih potraživanja. Naplaćujemo potraživanja i povećavamo prihode, a dospijećima obaveza stvaramo troškove i podmirujemo iste. Spomenuli smo bond 2 i zaduženost. Rekli smo da strukturu kapitala čine vlastita i tuđa sredstva. Na taj način govorimo o riziku. Na taj način govorimo o dodatnim troškovima. Najčešći pokazatelji zaduženi su koeficijenti zaduženosti, koeficijent vlastitog financiranja, odnos duga i glavnice, pokriće troškova kamata i zlatno bankarsko pravilo koje govori o stupnju pokrića 1 i stupnju pokrića 2. Ideja svih njih je znači vidjeti koji je rizik poslovanja sa nama, bilo da govorimo sa naše strane ili sa strane naših kupaca koji će s nama surađivati. Jer ako vi raspolažete sa svojim vlastitim sredstvima i imate nizak koeficijent zaduženja, logično je zaključiti da će njihove fakture biti na vrijeme naplaćene i da s vašim poslovanjem neće biti nikakvih poteškoća. Ukoliko je vaš koeficijent zaduženosti veći, vidi se da vi niste u stanju sami financirati svoje poslovne procese, da se morate često obraćati bankama, da za to plaćate kamate i rizik našeg međusobnog poslovanja time isto tako postaje veći. Sljedeća je sama aktivnost. Temeljni pokazatelji aktivnosti su prosječno razdoblje naplate potraživanja, jer nije svejedno da li svoja potraživanja naplaćujemo u roku 30 dana, 60 ili 90, jel tako? Bilo da ih vi podmirujete, bilo da neko drugi mora podmiriti vama. Nije svejedno kakav je obrtaj zaliha. Vi što god da proizvodite, bez obzira da proizvodite frižidere ili proizvodite softvere, nije vam interes da to stoji kod vas. Interes je da to što prije plasirate na tržište i da to naplatite i dobijete protuvrijednost uloženog novca. Stajanjem kod vas vi dodatno stvarate troškove, dodatno morate podmirivati te troškove, a niste realizirali osnovnu svrhu svog poslovanja. Aktivnosti itekako govori o tome kakav je obrtaj dugotrajne i kratkotrajne imovine, a samim tim i ukupne imovine. Sve ovi pokazatelji naravno proizlaze iz bilance i iz računa dobiti i gubitka. Proizvodnost i efikasnost. Te izraze ste sigurno čuli. Oni su usko vezani uz samo gospodarenje imovinom i mogu se podijeliti u neke određene grupe. To su ukupni godišnji prihodi, bez obzira da li ih gledamo kao ukupni prihod kroz prosječan broj radnika, vrijednost utrošenog rada ili ulaganja u osnovna sredstva. Naravno da nam je cilj da ukupni godišnji prihodi budu što veći uz što manji prosječan broj radnika, u što manju utrošenost rada i u što manje ulaganja u dodatna osnovna sredstva. Godišnja količina proizvoda kroz utrošeni radni sati su čista proizvodnost. Znači, želimo sa što manje utrošenih radnih sati proizvesti što veću količinu proizvoda ili usluga, bez obzira na koja se radi. Sljedeća grupa odnos stavlja u odnos ukupna ulaganja i broj novih radnih mjesta i ukupna ulaganja i prosječan broj radnika. Ukupna ulaganja, zašto uopće ulažemo? Što biste rekli? Ulažemo u nešto da bismo... Da povećamo efikasnost i nakon toga izvučemo profit.
možemo ostvariti znači veći prihod da bismo ostvarili veći profit, a možemo i željeti povećati određenim ulaganjima broj zaposlenih. Jel da, koji će onda opet rezultirajući svojim radom povećati prihod i nama ostvariti veći profit. Isto tako vezano uz proizvodnost i efikasnost su kad stavljamo u odnose vlastita sredstva i ukupna ulaganja ili tuđa sredstva i ukupna ulaganja. Sasvim sigurno nije svejedno raspolažete li svojim sredstvima ili za to morate kontaktirati banke, dizati kredite, plaćati kamate, povećavate si time troškove, smanjujete si dobit itd. I na kraju je zadnja godišnja dobit i prosječan broj radnika. Godišnja dobit i prosječan broj radnika je jedna financijski pokazatelj koji će itekako biti interesantan onim vlasnicima gore na vrhu, jer žele imati što manji broj radnika, što manji trošak, a što veći prihod i što veći profit. Ekonomičnost je vrlo sličan pokazatelj koji se može izražavati kada se on odnosi na ukupno poslovanje, poslovanje same prodaje, financiranja ili samih izvanrednih aktivnosti. On se računa na temelju podataka iz računa dobiti, kao i sve drugo. Zato smo na početku objasnili što je bilanca, što je račun dobiti i gubitka, jer se iz njega izvlače svi elementi potrebni za izračunavanje pokazatelja uspješnosti gospodarenja imovinom. Profitabilnost je sljedeći korak i krajnji rezultat, jer nam je cilj što bolja profitabilnost. Pokazuje ukupnu učinkovitost poslovanja. Ja? Razlikujemo bruto dobit, operativnu dobit, neto dobit i na kraju iz toga se izračunava stopa povrata kapitala. Vjerojatno ste čuli za ROI, Return of Investment. Ja? Znači, itekako nam je važno u kojem razdoblju ćemo ostvariti povrat uloženih sredstava i početi dobivati taj profit. Samo investiranje, ukoliko ono postoji, mora se pratiti kroz dobit po dionici, samu dividendu po dionici, odnos isplate dividende u odnosu na dobit, ukupnu rentabilnost dionice i dividendnu rentabilnost dionice. Ima li potrebe raspravljati što su dionice, što su dividende? Znate koja je razlika između dionica i dividende? Znate? Dionica je? A dividenda je? Tako je, vaš rezultat poslovanja, odnosno pokazatelj uspješnosti poslovanja jel, po osnovu vaših udjela u samom vlasništvu. Nadam se da i ostali ste čuli što je kolega rekao i da vam je to jasan termin. Bruto i neto dobit. Vrlo često smo spominjali tu bruto i neto dobit, sve silne poreze, prireze itd. Svakom poslovnom subjektu nije samo važno način na koji posluje, s kim posluje, koliko ima ili nema novaca itd. nego i kako će cijeli taj račun dobiti i gubitka na kraju izgledati. Koliko će na kraju morati platiti poreza, prireza i ostalih stvari. Kako je tijekom poslovne godine funkcionirao i rasporedio sve tvoje prihode i troškove. Stopa poreza na dobit iznosi 20%. Sjećate se na nekakvim prethodnim slajdovima, rekli smo bruto dobit, pa se plati porez od 20%, pa dobijemo neto dobit. Ja? Ali to nije sve. Ukoliko vi želite dobiti tu svoju dividendu na dionicu, morat ćete platiti još 12% poreza na dohodak i još prirez. Ako živite ovdje gdje, pretpostavljam da živite, a to je u Zagrebu, platit ćete još 18% prireza. Sve skupa to je polovica vaše zarade. Znači, vi od svoje bruto dobiti polovicu morate podmiriti državi zakonskom regulativom, a tek ona druga polovica će vam ostati. Svi se poslovni subjekti
trude i nastoje tijekom poslovne godine dovijati na sve moguće načine kako bi smanjili baš tih 50%, kako ne bi tu polovicu koju su teško stekli morali samo tako dati nekome drugome. Zato je, možda sad lakše razumijete, itekako važno tijekom cijele godine znati status računa dobiti i gubitka, kako biste do kraja poslovne godine, kada radite bilancu, onaj završni račun, prema osnovu kojeg se plaća porez na dobit, mogli izvršiti određene korekcije. Te korekcije rade se, ja sam vam izdvojila tek par sitnica koje su vam, eto, možda bliske. Trošak obrazovanja radnika smanjuje poreznu osnovicu. Znači, ako poslovni subjekt odluči da će dodatno obrazovati svoje zaposlenike, ne samo da će mu to biti trošak koji će morati podmiriti, nego će ga to na neki način i motivirati da ulaže u obrazovanje svojih zaposlenika, jer mu to dodatno smanjuje osnovicu za plaćanje poreza na dobit. Ovisno o veličini same firme, ona iznosi 50 do 70% troška. Vam se priznaje kao smanjenje porezne osnovice. Isto tako i trošak amortizacije. Kao što trošak obrazovanja želi motivirati firme da ulažu u ljude, da ih dodatno obrazuju, tako i trošak amortizacije upravo na ovaj način pokušava motivirati firme da ulažu u nove tehnologije, da kupuju nove strojeve, da unapređuju svoje poslovno okruženje, ne bili na neki način svi skupa od toga imali interesa. Reinvestirana dobit također smanjuje osnovicu za plaćanje poreza na kraju. Znači, kad vi platite sve svoje troškove, na kraju kada vam ostane, vi odlučite da nećete isplatiti dividendu, da vlasnici neće pobrati one novčeke zašto su u ovom trenutku ušli u vlasnički udio te poslovne firme, nego će se reinvestirati, znači sav taj novac neće se podijeliti pojedinim vlasnicima, nego će se uložiti u firmu, povećat će se njegov osnovni kapital, povećat će se vrijednost te firme i na taj način će se smanjiti porezna osnovica za plaćanje dobiti. U cijelosti, za razliku od ostalih troškova, ovaj trošak se priznaje apsolutno u cijelosti. Ne u određenom postotku, nego u cijelosti. Upravo na način, velim, da se motivira. Kao i obrazovanje, kao kupovina novih sredstava, pa tako i reinvestiranje dobiti. Trošak neplaćenih potraživanja isto tako smanjuje poreznu osnovicu. Vi morate platiti PDV na fakturu koju ste izdali bez obzira jeste li je naplatili ili ne u roku 30 dana. Ali kada na kraju se radi račun dobiti i gubitka i na kraju bilanca za sve one fakture koje niste uspjeli naplatiti, a više od 120 dana je prošlo od dospijeća tih faktura i vi ste naravno utužili toga koga ste, od koga niste uspjeli naplatiti svoju fakturu, ti iznosi će vam isto tako u cijelosti smanjiti osnovicu za plaćanje poreza na dobit. Za razliku od svih ovih gore koji smanjuju osnovicu plaćanja poreza na dobit, trošak korištenja automobila povećava poreznu osnovicu za dobit. To je jedna novina u zadnjih par godina, jer su većina tvrtki kupovali automobile, stavili to sebi na trošak, kroz amortizaciju to lijepo skinuli, naravno poslije tih 5 godina prodali, dignuli, na taj način izvadili novac iz firme, a sam automobil nisu niti koristili za osnovne potrebe svog poslovanja. Zato je zakonodavac odredio da se svaki trošak kupovine automobila povećava osnovicu poreza na dobit, pa vi sad odlučite. Hoćete li to raditi iz razloga što je potrebno da firma funkcionira i bolje posluje ili ćete to raditi da ostvarite svoju nekakvu vlastitu korist. Trošak reprezentacije isto tako povećava poreznu osnovicu. Jer znate što je trošak reprezentacije? Jeste kad čuli za taj izraz? Trošak reprezentacije vam je trošak svih onih, ajde recimo, ručkova, večera, organizacije razno raznih događanja,
kada okupljate svoje poslovne korisnike pa želite organizirati razne evente u cilju unapređenja svog poslovanja, budućeg povećanja, suradnje, trla baba lan, jel da? Pa morate platiti nečiji smještaj, pa morate platiti nekome večeru, ručak, kave itd. Sve to trošak koji će ući u račun dobiti gubitka, ali istovremeno će vam povećati osnovicu za plaćanje poreza na dobit i to čak 70%. Isto tako je i jedna i druga, kao što sam objasnila, hajde da tako kažemo, zloupotrebu kupovine automobila, vrlo često bila zloupotreba i ovih troškova reprezentacije. Pa su razni direktori i vlasnici firme odlazili na ručkove koji nisu bili poslovno vezani, na putovanja koja nisu bila poslovno vezana. To su knjižili kao troškove. Ti troškovi su smanjili ukupnu osnovicu za plaćanje poreza na dobit i sve skupa je sjajno funkcioniralo. Pa se zakonodavac dosjetio tome doći na kraj i definirao da troškovi reprezentacije ne smanjuju, nego čak da pače povećavaju osnovicu plaćanja poreza na dobit. Evo nas kod analize tržišta, meni najdražem dijelu. Pretpostavljam da ni vama ovaj dio nije bio baš nešto posebno interesantan, jer nitko od vas ne radi u nekakvim financijskim dijelovima poslovnog subjekta u kojima ste zaposleni, niste direktno vezani za operativu provođenja same uspješnosti gospodarenja imovinom, ali nužno je da to znate, da razumijete da gospodarenje imovinom ne znači samo korištenje i održavanje sredstava s kojima radite, nego da to nužno iziskuje određena financijska sredstva, bilo za kupovinu, bilo za održavanje, bilo za korištenje i da to na koncu konca ima određene implikacije na same rezultate poslovanja, na samu dobit i rezultat i svrhu cijelog poslovanja. Ali ajmo mi na analizu tržišta. Što bi analiza tržišta trebala biti? Analizom tržišta shvatit ćemo gdje se nalazimo, tko je oko nas, što se na tržištu traži, kako da se mi tome prilagodimo, što je to što tržište treba, na koji način ćemo iskoristiti potencijale koje imamo i potrebe na tržištu koji se nalaze. Osnovni uvjet za uspjeh na tržištu su naravno kvalitetan proizvod ili usluga, bez obzira o čemu se radi. Kada bi taj proizvod ili usluga po nečemu bila drugačija, ona bi još imala veću uspjeh ostvariti bolji rezultat. Naravno i cjenovno prihvatljiva. Rijetko ko će kupovati nešto što može platiti više, a iste je kvalitete nego nečiji drugi proizvod. Jel? Znači, itekako morate paziti da ta vaša usluga ili proizvod s kojim se bavite bude cjenovno prihvatljiv. Naravno, istovremeno da morate voditi računa da tom cijenom pokrivate sve one troškove koje ste prouzročili prilikom same proizvodnje ili formiranja usluge kojom se bavite. Taj proizvod mora biti dostupan. I naravno, za taj proizvod korisnici moraju uopće znati. Možete imati savršeni proizvod ako za njega niko ne zna, nego vaša mama. Teško da ćete imati uspješno poslovanje. Što kaže analiza tržišta? Moramo vidjeti kakva je to procjena ponude i kakva je konkurencija oko nas. Kakvo je tržište prodaje na koje izlazimo, bez obzira da li se radi o proizvodima ili uslugama. Kakvo je tržište nabave, jer mi ovisimo o njima i moramo ih implicirati u formiranje svog samog proizvoda ili usluge i naravno marketing. Spomenuli smo ga već danas. Procjena ponude i konkurencije. U toj analizi moramo vidjeti u čemu se mi razlikujemo u odnosu na druge. Tko su oni s kojima se mi uopće možemo uspoređivati, kakve su karakteristike međusobne, po čemu smo bolji ili lošiji jednih od drugih. Što možemo iskoristiti kao svoje prednosti, što su naši nedostaci. Takvom analizom moraju se koristiti i zaposlenici i
svi oni koji koriste vaše proizvode i usluge. Kao što to radite vi, tako to rade i korisnici. I te kako gledaju da li će kupiti vaš ili nečiji drugi proizvod, da li je vaš proizvod kvalitetniji ili nije, da li je cjenovno prihvatljiviji ili nije, pa tako i mi isto tako moramo o tome voditi računa. Evo nas do SWOT-a. Spomenuli smo danas već SWOT analizu. SWOT analiza znači gleda tržište na koje izlazimo, razmatra unutarnje i vanjske čimbenike koji utječu na poslovanje poduzeća i dijele ih na pozitivne i negativne karakteristike. SWOT dolazi od pojedinih naziva, engleskih naziva za strengths, weakness, opportunities i threats. Ajmo vidjeti što su to snage. U analizi konkurencije prvenstveno gledamo sebe, unutarnje i vanjske, znači naše konkurentske snage. Po čemu smo mi to tak jako dobri? Po čemu smo mi to bolji od drugih? Po čemu se međusobno razlikujemo? Što su naše komparativne prednosti? Ovdje sam navela tek par pitanja, možda bi bilo dobro da ih pročitate, da ih ja baš redom ne čitam, jer rekla sam malo ćemo se poigrati pa ćemo napraviti SWOT analizu TVZ-a. Znači, kad govorimo o snagama, moramo misliti prvenstveno na to po čemu smo tak jako dobri, po čemu se razlikujemo, kakve su naše prednosti u odnosu na konkurenciju, na korištenu tehnologiju, da li možda raspolažemo nekakvim patentom za razliku od nekoga drugoga, kakvi su naši odnosi sa krajnjim korisnicima i kupcima, da li smo po nečem bolji ili lošiji u odnosu na konkurenciju. I istu takvu stvar razmatramo kada gledamo slabosti. Svaki poslovni subjekt, kao i svaki čovjek od nas, nije samo lijep i savršen, nego isto ima tako svoje ograničenja, svoje nedostatke i one manje lijepe strane. Ali ako ste njih svjesni, onda ste na neki način u prednosti, jer znate koje aktivnosti trebate poduzeti, koje mjere morate poduzeti kako biste smanjili utjecaj tih negativnih strana, tih slabosti koje ste uočili, kako biste iz njih izašli i zašto ne, dapače, pretvorili ih možda u svoje prednosti i u svoje snage. Druge dvije strane odnose se na prilike i prijetnje. Što je to što nas okružuje? Da li nam nešto daje mogućnost da se razvijemo u nešto drugo? Da li nam nekakva potražnja na tržištu je dala ideju da proizvedemo nešto čime ćemo biti prvi? Što se na tom tržištu događa? Koje su to nove prilike koje možemo iskoristiti? Isto tako te prilike koristit će i naši konkurenti. Prema tome, ako ih mi na vrijeme uočimo, moći ćemo angažirati određena sredstva i te prilike iskoristiti i pretvoriti ih u svoje, ne samo prednosti, nego i u svoju snagu. Koje su to prijetnje? To je ona negativna strana. Znači, sjećate se, imamo 4 ona polja. Prijetnje su sve ono što se nalazi oko nas, a moglo bi nas zasmetati u svemu tome što smo mi zacrtali kao svoju poslovnu strategiju. Svi oni rizici na koje ćemo naići tijekom poslovanja. Prema tome, jako je bitno da pratimo što to konkurencija radi na tržištu, možemo li se mi tome suprotstaviti, imamo li kvalitetan alat koji će preduhitriti ih na neki način. Mijenjaju li se nekakve zakonske regulative, da li je zakonodavac mislio nešto čemu će nas dočekati pa će nam pokvariti onaj plan koji smo si mi zamislili da ćemo ga na kraju realizirati. Sve je to nešto o čemu treba itekako voditi računa jer itekako utječe na krajnji rezultat našeg poslovanja. Evo nas. Vi baš, kolegice, morate ići. Pa baš mi je žao. SWOT analiza TVZ-a. Ajmo krenuti od snaga. Što bismo rekli da je snaga nas kao TVZ-a?
Po čem, ko je uopstalom naša prva konkurencija? Kada ste upisivali ovaj fakultet, o čemu ste razmišljali? Ajde, malo se zbudite, trgnite, pričajte. Bićemo brže gotovi. TVZ nema konkurenciju. Bilo bi krasno da je tako, ali nije. Bilo bi krasno, ali nije. Osnovni konkurent TVZ-u je... Halo! Pa kaj se bojite reći? Biće vam lakše posložiti ovu SWOT analizu ako razmišljate o nama na jednoj strani i o FAIR-u s druge strane. Koje su to naše snage koje mi možemo reći? Zašto ste vi upisali TVZ? Hrvoje, zašto si upisao TVZ? A ne FAIR? Molim? Pa iskreno! Iskreno! Zbog troškova. Cijena studiranja je na TVZ-u niža nego što je na FAIR-u? Za tebe je. Da li je to prilika, snaga, slabost ili prijetnja? Prilike odrađuju vanjski. Slabosti i prijetnje su vanjske, prilike su nešto što nam određuje neko drugi, a snage su ono što imamo sami. Prilike se nalaze na tržištu i mi ih trebamo iskoristiti kao svoje snage, jel? Znači, to bi bila snaga. Znači, TVZ bi se trebao promovirati kao fakultet koji je cjenovno prihvatljiviji nego što je FAIR. Postoji li na TVZ-u još kakva snaga, osim cjenovne prihvatljivosti? Jesu li kolegi isti na FAIR-u i ovdje? Imaju li, malo se oslobodite, imaju li mogućnosti studenti na jednom i na drugom fakultetu iste? Imaju li udjele u praksi, nekakvom konkretnom radu, isti, jesu li iste i na FAIR-u i na TVZ-u? Dobro. Da li je to nešto što je vama ok ili nije? Da. To je snaga. Jel vas osposobljava da budete na tržištu osoba koja će uskoro naći posao? Je li moći reći da zna nešto programirati i time biti u prednosti u odnosu na studenta FAIR-a koji ima jako puno matematike, ali ima jako malo praktične nastave? Jel ima još nešto TVZ kao snagu osim cjenovne prihvatljivosti i recimo puno praktične nastave? Ko predaje na TVZ-u, a ko predaje na FAIR-u? Pa nemojte da vam baš sve moram stavljati u usta. Vi ste studenti TVZ-a i morate opravdati svoje novce zakaj ste baš tu. A nećete valjda reći baš sam bil bedas kaj sam to napravio? Imali ste nekakve argumente zbog kojih ste donijeli odluku koju ste donijeli. Izabrali ste TVZ zbog toga što je cjenovno prihvatljiv, zato što je program studiranja takav da vam omogućava više prakse s kojom ćete steći samostalne kompetencije da ih možete na tržištu rada plasirati. Manje je vremenski zahtjevan. Manje je vremenski zahtjevan. Predavači na TVZ-u u odnosu na predavače na FAIR-u su? Bravo, kolega. Bravo, kolega. To je isto tako jedna snaga TVZ-a. Znači, predavači na TVZ-u su ljudi koji imaju iskustva iz struke. To nisu teoretičari koji pričaju nešto iz knjige, pa vi dobijete knjigu pa samo sve to pročitate i znate na pamet teoretski dio. Nego možemo do besvijesti razglabati. Evo, sa mnom možete do besvijesti razglabati o analizi tržišta, istraživanju tržišta, marketingu,
Pa možda i računu dobiti i gubitka, ako vam se baš da. Nakon 26 godina iskustva u praksi, ja sam došla na TVZ. Nisam cijeli život u nastavno osoblje. Dobro, evo, našli smo tri snage TVZ-a. Koje bi to bile slabosti TVZ? Naravno, TVZ nije savršen. Na lošem glasu. Dobro. Je li to možda prijetnja ili slabost? Slabost. Znači, argumentirano je. Zašto mislite da je na lošijem glasu? Pa u globalu jednostavno. U globalu lakše afera. Zato što kod zapošljavanja se drugčije gleda afera, drugčije TVZ. Znači što afera se sve. Zato kad je TVZ mlađi ustavno od afera. Znači, Fer ima tu godišnji jedan mjesec stručni posao. Fer je sveučilište, mi smo vele učilište, jel? TVZ ima nastava kao ne više škole, končar, tako da isto i on ima svoje. Da, kao pravni slijednik, drugačije smo percipirani na tržištu. Da li mislite da je opće branding isti? Je li poznatost ista? Kad bismo pitali, ne znam, 100 ljudi na cesti, jesu čuli za TVZ i jesu čuli za Fer? To su napravili već. Znam da jesu. Da. Za Fer svi znaju. Da. Znači, slabost TVZ-a bi bila loš marketing. Loša prepoznatljivost ili slaba prepoznatljivost. Nedovoljna distanciranost. Nedovoljno znači dokazujemo te svoje snage, a ne ističemo te svoje snage. Što bi bila prilika? To što je stručni studij. To što je stručni studij, bolje su... Prilika. Da, to je snaga. To je snaga. Prilika. Govorimo o prilici. Što je to na tržištu da bismo mi mogli iskoristiti da budemo bolji, da budemo uspješniji, da iskoristimo kao nekakvu svoju prednost? Razvoj tehnologije, ali tako? Je nešto što moramo pratiti, participirati i uvoditi kao nastavne programe. Što bi još mogla biti prilika? Prilika bi mogla biti razvoj IT sektora, samog ICT tržišta. Potražnja za zanimanjima upravo koji proizlaze kao završeni studenti TVZ-a. Što bi mogla biti prijetnja? Nemojte da ja radim sama SWOT analizu. Prosim? Neka druga visoka učilišta, recimo. Prijetnja bi mogla biti otvaranje nekakvih novih veleučilišta koji imaju slične programe kao što imamo mi, pa bi se, jel da, potencijal mogao dijeliti. Da, manje tržište, outsourcinga, kao da vam... Ovo mi se više sviđa od kolege, pardon. Hoćete reći glasnije da svi čujemo? Gospodarska kriza, znači smanjenje broja zaposlenih. Je. Smanjenje mogućnosti ljudi da ulažu slobodna financijska sredstva ulaganja u obrazovanje. To je prijetnja. Jer čovjek koji nema posla ne može podmiriti svoje osnovne financijske obaveze, teško da si može dozvoliti dodatna ulaganja u svoje obrazovanje, bez obzira što mislio da je to jako dobro, korisno. Vrlo često, evo, nama se na TVZ-u događa u sklopu cjeloživotnog obrazovanja da dolaze na edukacije ljudi koji su nezaposleni. Naravno, za takve ljude imamo posebnu cijenu edukacije koja je za njih prihvatljivija nego za ostale. U nadi da će, kada završe tu edukaciju, dodatnim obrazovanjem biti osposobljeni za neka zanimanja koja imaju određenu potražnju na tržištu i da ćete se na kraju konca ipak zaposliti.
ali oni su sve rjeđi i rjeđi jer njihovi roditelji nisu više u financijskoj mogućnosti podmirivati sve te troškove u nadi da će se jednog dana njihovo dijete ipak zaposliti. To je stvarno velika prijetnja, ne samo TVZ-u, nego svim obrazovnim institucijama. Evo, niste bili tako loši, ipak vi to možete i znate. Uz malu pomoć, još da je ponedjeljak, a ne petak, napravili bismo mi novu strategiju TVZ-a. Ups, vraćamo se, ja sam krivo neke stisnula. Evo ga. Nakon što definiramo sve prednosti i nedostatke, sve prilike i prijetnje, moramo definirati strategije. Zato sam i rekla, jel? Mogli bismo napraviti novu strategiju. Ukoliko su snage veće od slabosti, a istovremeno prilike veće od prijetnji, mi smo u poziciji da rastemo. Prema tome, sve naše strategije poslovanja trebaju biti usklađene s tim rastom. Ukoliko su naše snage veće od slabosti, ali su, nažalost, prijetnje veće od prilika, moramo biti u situaciji odrediti strategiju koja će nam osigurati održavanje. Pokret se po glavi i čeka da prođe. Ukoliko su slabosti veće od snaga, ali su prilike veće od prijetnji, određujemo strategiju žetve. Poberi i izbriši. To je strategija žetve. Ukoliko su slabosti veće od snaga i prijetnje veće od prilika, moramo se odlučiti na strategiju ograničavanja utjecaja prijetnji iz okoline, koliko god je to moguće. Teško je izvedivo, ali postoje nekakve aktivnosti koje svaki poslovni subjekt može osigurati da se na neki način zaštiti i distancira od prijetnji koje su u njegovoj neposrednoj okolini. Dobro, malo smo se poigrali, malo smo vas odvukli od ovakve teoretske postavke. Hvala vam lijepo na suradnji. Nije bilo tako teško, jel je? Nije, dobro. Ali je teško reći nije. Ne vrem ih zbudit nikak. Nirvana, gotovo. Ajde, barem sam vas nasmijeli, ako ništa drugo. Da bi mogli napraviti tu analizu tržišta i konkurencije, itekako je važno pratiti tržište prodaje. Jer nama nije svejedno što će neko o nama misliti, kakva je potražnja za našim proizvodima, kakvo je stanje na tom tržištu, prema tome itekako treba o tome voditi računa. Da bismo to lakše mogli, firme vrlo često provode segmentaciju tržišta. Što je segmentacija tržišta? Malo čas smo i mi to pokušali kroz jednu kratku, ajde recimo, vježbicu napraviti. A to je vidjeti od čega se tržište obrazovanja, recimo u našem konkretnom slučaju, radi, sastoji, ko se tamo nalazi, ko su korisnici naših usluga, a segmentacija tržišta služi upravo tome da bismo mi mogli prilagoditi svoje proizvode i usluge upravo tom ciljnom segmentu kojem se želimo obratiti. Kruh kupuju svi, a sad ima i skupljih i jeftinijih. Nisu svi namijenjeni svima. Upravo ta rezultati segmentacije tržišta omogućit će nam da prilagodimo dijelove svoje proizvodnje, bez obzira da li se radi o proizvodima i uslugama, pojedinim ciljnim skupinama i, naravno, ispunjavanju očekivanja koje oni imaju prema nama. Obavlja se kroz istraživanje tržišta, gdje ćemo vidjeti kakva ko opće jesu naši korisnici, kakva su njihova očekivanja. Vidjet ćemo što oni žele, što traže, što treba, s kime nas uspoređuju. Isto tako ćemo vidjeti što inače u životu rade. Da li se od njih može očekivati da će rasti, da se smanjuju, da imaju određene financijske mogućnosti ili nemaju, trebamo li se mi na njih osloniti ili ne, da li su dovoljno veliki da se s njima uopće bavimo ili ćemo ih zanemariti. I u odnosu na toj segmentaciju tržišta definira se sam marketing. Marketing mix,
Jeste li čuli kad za 4P? Jeste čuli kad za 7P? Još manje, jel da? 4P znači proizvod, cijena, mjesto i promocija, odnosno distribucija i promocija, jel? Na engleskom je tih 4P i to je osnova svakog marketing miksa. Evo nas do marketinga. Ali još malo prije nego što dođemo na marketing, pozabavit ćemo se tržištem nabave. Spomenuli smo u prethodnim sat, dva, troškove nabave. Pa itekako je bitno vidjeti kakvo je to tržište nabave. Jer u svom poslovanju moramo znati što ćemo od koga, kada i za koju vrijednost nabaviti. Nije svejedno što se nabavlja, zato se izrađuje točna specifikacija. Nije naravno svejedno po kojoj cijeni ćete nešto nabaviti, koliko će to dugo trajati, kakve je kvalitete, tko je dobavljač, hoće li on ispuniti sve ono što ste vi ugovorom definirali ili neće, kakvi su rokovi isporuke, načini plaćanja i naravno dodatni troškovi prijevoza, osiguranja, carina itd. ovisno o tome da li ste se odlučili da nešto što trebate nabavite ovdje ili na nekom vanjskom tržištu. Je li iko od vas ikad sudjelovao u inventuri? Znate što je inventura? Pa čak i doma to radimo. U špajzi, u ormaru, u podrumu, u garaži. Radili ste inventuru, jel' tako? Vidjeli što imate, što nemate, da li vam to treba ili ne treba, što ćete s tim u buduće raditi, kako biste to što imate mogli iskoristiti bolje. To je svrha inventure i u poslovnom sustavu. Naravno, opet ga provodi knjigovodstvo koje evidentira sva osnovna sredstva i jednom godišnje, može i više, ali minimalno jednom godišnje mora se provesti inventura da bi se stvarno utvrdilo da li stvarna vrijednost odgovara onome što knjigovodstvo ima. Sam proces inventure nije potrebno da sad prolazimo, jel? Kad bi vas neko pitao što je marketing, šta biste rekli? Zdravo seljački, kaj bi rekli kaj je marketing? Nije. Marketing nisu reklame. Prosim? Nisam čula, oprostite. Promoviranje svoje poslovne aktivnosti. Je dio marketinga. Opet ista stvar, promoviranje svoje poslovne aktivnosti je oglašavanje, jel' tak? A rekli smo da marketing nije oglašavanje. Marketing je onih 4P koji smo spomenuli. Jer marketing je i vaš proizvod i usluga koju dajete na tržištu. Marketing je i cijena tog proizvoda i usluge za koju mislite da vaš proizvod vrijedi. Marketing je i mjesto gdje se vaša proizvod ili usluga može nabaviti, znači ovisi o distribuciji. I marketing je i onaj zadnji P je koja? Product, price, place, pro. Znači na kraju je tek oglašavanje. Znači, marketing je 4P, marketing nije samo promocija. PEST analiza vam govori da svaki marketing mix za svaki nastup na tržištu ovisi o ovom PEST-u. A šta je PEST? Znači, o okruženju ovisi. Kakvo je političko, ekonomsko, socijalno i tehnološko okruženje. Ovisno o tom okruženju definira se marketing mix, znači definira se marketing strategija, a marketing strategija i marketing mix, rekli smo da definiraju proizvod koji će zadovoljiti sva četiri uvjeta svog okruženja, cijena koja je prihvatljiva okruženju na koje izlazite, dostupna svim onima
kojima želite ponuditi svoj proizvod i uslugu i na kraju da im bude što? Promotion? Poznata. Čemu služi oglašavanje? Osim da bude trošak. Koliko TVZ ulaže u svoju promociju? PR, plaćene oglase, reklame, billboarde. Nigde ih nismo vidjeli, jel? Znači... Jedva sam čuo za upise na specijalističke. Gdje? Gdje ste čuli za upise na specijalističke? Kakav je to marketing, cura mi je rekla. Loš. Loš. Evo ga. Na koncu da sumiramo sve ovo s čime smo se danas zabavljali. Neki manje, neki više. Znali smo, naučili smo što je bilanca, što je račun dobiti i gubitka, što je izvješće o novčanom tijeku. Naučili ste da je jedna stvar statički izvještaj, što je bilanca, a da je dinamički izvještaj koji nam tijekom cijele godine daje rezultate našeg poslovanja, račun dobiti i gubitka, koji vam daje mogućnosti da unaprijedite svoje poslovanje, da do kraja godine popravite ono što je loše, još više popravite svoju prodaju koju ste ne samo da biste ostvarili svoje planirane ciljeve, nego da biste i povećali na kraju tu dobit. Izvješće o novčanom tijeku nam govori kakvi su primici i izdaci i jesmo li u svakom trenutku u situaciji podmirivati sve svoje financijske obaveze. Naučili smo pokazatelje poput solventnosti, ekonomičnosti i profitabilnosti. Kak se koji računa, ne računa. Isto tako, ne vjerujem da ćete vi kod vas to računati, ali da ne ispadne da niste nikad čuli što je ekonomičnost, što je proizvodnost, što je profitabilnost. Naučili smo koji su to osnovni uvjeti za uspjeh na tržištu. Znači da naš proizvod i usluga bude ne samo kvalitetan, nego da se i razlikuje, naravno, prema boljim karakteristikama u odnosu na ostale na istom tržištu u kojem se nalazimo, da je cjenovno prihvatljiv, da je dostupan i da za njega krajnji korisnici znaju. Analiza konkurencije, napravili smo SWOT. Vidjeli ste kako se uspoređuju unutarnje i vanjske prednosti i nedostaci, koji su to smetnje, koje su to prijetnje, koje su ograničenja, koje su mogućnosti, što su naše snage, na koji način ćemo definirati svoju strategiju daljnjeg nastupanja na tržištu. Plan i kontrola je nešto što smo već više navrata ponavljali. Segmentacija tržišta je metoda koja će nam omogućiti da diferenciramo naše korisnike na tržištu i pokušamo prilagoditi svoje proizvode i usluge točno određenom segmentu tržišta, naravno ukoliko procijenimo da je on dovoljno velik i da je u mogućnosti podmiriti ono što mi od njega očekujemo. I na kraju marketing. Naučili smo da marketing nije oglašavanje, nego da je to skup aktivnosti koji je definiran i samim proizvodom, njegovim cijenom, njegovom dostupnošću i naravno ostalim promotivnim aktivnostima koji će ga izdvojiti u odnosu na ostale i slične na tržištu. Pitala sam vas što je 7P. 7P samo nadopunjuje 4P, znači pored samog proizvoda, njegove cijene, distribucije i promocije, dodaju se ljudi koji su jako bitni, pogotovo u uslugama, ne toliko u proizvodima, ali i uslugama jako bitni. Dodaju se procesi, što su oni bolje organizirani, što su kraći, ko su koncizniji, vaši će troškovi biti manji, a na kraju uspješnost poslovanja i dobit veća. I isto tako i ne manje bitno je samo pakiranje.
to je 7P. Znači, sve ono što smo rekli da čini marketing mix, onih 4P plus ljudi plus procesi i samo pakiranje, jel? Jeste izdržali? Jel imate kakvih pitanja? Jeste dobili svoje lozinke za pristup Moodlu? Dvoje kolega je već pristupilo Moodlu i počeli su uredno dostavljati svoje eseje. Prema tome, ja vjerujem da će tijekom sljedećeg tjedna i vi ostali imati mogućnosti. Sutrašnji esej mi dostavite e-mailom kao što ste to dostavljali i u buduće. Vjerujem da će ovih dvoja kolega koji su uspjeli prethodni esej ostaviti na Moodlu napraviti to i sada. Ako imate kakvih primjedbi i pritužbi na evidenciju koja je isto tako na Moodlu, pogledajte, provjerite da li je sve točno evidentirano. Slobodno se obratite mailom, popravit ćemo ako bilo što sam ja pogriješila. Vi ste nešto dostavili, ja sam rekla da nisam. Idemo dalje. Ostala su vam još dva predavanja. Pretpostavljam da će početkom 11. mjeseca biti organiziran prvi pismeni rok. Moj vam je savjet da pogledate ispitna pitanja koja su vam na Moodlu, da pokušate iz dosadašnjih predavanja i još ova dva koja vam slijede pronaći njegove odgovore i na taj način se pripremiti. Seminare neki rade, neki ne rade. Znate da je uvjet da vam se ocjena upiše u ISVU sustav ako na vrijeme predate seminar. 10 studenata od prošle generacije je uredno prošlo pismeni ispit, još uvijek mi nisu dostavili seminar. Vjerojatno im je sve jedno, ne znam. Ja sam slala mail, zamolila, podsjetila, niko nije reagirao. Nadam se da vi nećete biti među njima. Ja više neću isto tako vama slati mailove i podsjećati vas da niste predali eseje. Mislim da je nakon 7, evo današnjeg 8. predavanja, to stvarno više nepotrebno. Ko do sad nije ni ne treba, ko je, pretpostavljam da mu ne treba više ponavljati. Eto, pa ako vi imate još kakvih pitanja, imamo još za to vremena. Izvolite. Oprostite? Do kad hoćete da vam se upiše ocjena? Vi možete predati seminar prije. Vi možete seminar predati nakon pismenog roka. Vaša ocjena neće biti upisana u ISVU sustav dok god ne predate seminar. Zato vam kažem, 10 kolega iz prošle generacije je još u lipnju položilo pismeni. Nisu mi do sad predali seminar i njihova ocjena nije upisana u ISVU sustav iako su položili uredno svoj pismeni ispit. Ovisi o vama. Do sad profesor Maucher nije određivao nekakav rok, a podrazumijeva se da je to nekakvih, ne znam, godinu dana. A sad ako vam treba godinu dana da napišete seminar i sjetite se šta smo ikada ovdje više pričali, ja se bojim da oni koji na vrijeme to ne odrade, neće odraditi uopće. Pa onda obrazloživost toga što ste upisali TVZ i platili to sve skupa, ako vam se ne da to realizirati, sami sebi ste dali odgovor. Još nešto? Dobro. Rokovi za pismeni ispit još uvijek nisu objavljeni. Ja sam pitala profesora Mauhera što je s tim, s obzirom da još ni sami upisi nisu gotovi, tako nisu ni definirani rokovi pismenih ispita.
Ono što neslužbeno znam je da će prvi rok sigurno biti prvi sljedeći petak iza našeg predavanja, znači 7.11. Hoće li to doista tako biti ili ne, ja ću vam na vrijeme reći kao i profesor Maucher. A koji će to biti ostali rokovi? Prošle godine je bilo, pa nema razloga da ne bude i ove godine, i nakon prvog i nakon drugog bloka. Prema tome, vaša je odluka hoćete li pristupiti sada ili ćete to otkazati za kasnije. Moje iskustvo koje imam je obično da 60 do 70% studenata ide na prvi rok, eventualno drugi. Oni koji izađu na drugi i treći, ako više ne izađu, ne izađu uopće. Eto, ako možete iz toga izvući savjet, što prije to bolje. Pisanje preko Moodla? Ispit će biti zasigurno preko Moodla. Morat ćete se prijaviti na Moodle. Da biste se odvojili od generacije koja je prošle godine sudjelovala na istom ovom kolegiju preko Moodla, prilikom prijave ćete upisati ovaj GI2014. To je password dodatni pored vašeg passworda kojeg ćete dobiti za prijavu osobnu na Moodle, koji će vas zajedno staviti u skupinu ove generacije i vi imate posebnu mapu koju sam ja na Moodle otvorila gdje će se generirati za vas pitanja. Vi ćete ih sebi skinuti na kompjuter, govorit ćete na njih i uploadat ćete mi ih u mapu na Moodle otvorenu koja će biti otvorena točno određeni dan u točno određeni sat. Upute kad ćete dobiti, kada budu definirani rokovi za pismeni ispit. Točno. Oni se već i nalaze na Moodle, samo vama nisu vidljivi jer ja nemam rokove, pa onda nije ni shodno tome da budu objavljeni upute za pismeni. Imate pitanja oko ispita, a nemate oko sadržaja. Super. Znači da vam je sve jasno. A ništa, laku noć i ugodan vikend. Čeka me sedmi.